Nastavljamo. Suglasni jesu? Jesu? Nastavljamo sa dvodnevnim događanjem, dvodnevnim hibridnim događanjem na temu, dakle, gradovi, klima i promet. Jučer smo imali vrlo interesantan dan gdje su prezentirane nove politike Europske unije s posebnim naglaskom na novi okvir urbane mobilnosti koji poseban naglasak stavlja na javni gradski prijevoz, odnosno prijevoz putnika, intermodalnost, pješački, biciklistički promet, urbanu logistiku i zadnji kilometar dostave i naravno sam plan održive mobilnosti, te i druge mogućnosti financiranja za provedbu istih mjera. Da ne duljim, danas nas također očekuje interesantan dan sa tri panel izlaganja te četiri primjera dobre prakse gradova i nakon čega ćemo imati i kasnije posjet Zagrebačkoj žičari. Pozivam prvog panelista, docenta doktora Mladena Maradina sa geografskog odsjeka Prirodoslovnog matematičkog fakulteta u Zagrebu da nam predstavi prezentaciju Klima i gradovi, odnosno utjecaj prometa i izgrađenih površina na toplinske otoke, te kroz svoje izlaganje na neki način ponudi rješenja za iste kroz opet ozelenjavanje tih površina i primjenu, ajmo reći, novog termina koji se koristi rješenja temeljenih na prirodi, odnosno MBS-a. Evo, izvolite. Dobro. Hvala lijepo. Dobro jutro svima. Hvala organizatorima skupa koji su me pozvali da održim predavanje. Moje predavanje zapravo se odnosi na klimu i promet, odnosno koju utjecaj ima klima na promet ili promet na klimu u urbanim sredinama. Pa za početak, ovako je ono o čemu se zapravo i najviše priča, a zapravo kada sam i dobio ovu temu predavanja i kada sam otprilike se raspitao o čemu trebam pričati, zapravo sam razmišljao kako to klima utječe na promet, odnosno kakva je to međuovisnost klime i prometa u urbanim sredinama, i zapravo su mi pala na pamet tri nekakva područja gdje klima ima utjecaj na promet. Jedno od njih su i toplinski otoci, ali ono čime se zapravo, kad se govori o klimatskim promjenama, mora početi, to je činjenica da je promet veliki generator emisije stakleničkih plinova u svijetu. Ovdje možete vidjeti na ovom dijagramu zapravo koliki je taj porast emisije stakleničkih plinova, i ono što je ovako možda skriveno tamo skroz gore s ovom nekakvom svjetlom bojom zapravo predstavlja međunarodni promet. Dakle, međunarodni promet, kako ga je teško povezati sa pojedinom državom, izdvaja se u zasebnu kategoriju. Kao što možete vidjeti, čak i tu ima na ovako velikom grafu gdje se prikazuje svijet svoje mjesto i jednu veliku emisiju stakleničkih plinova. No kada govorimo o gradovima, onda zapravo treba reći da u gradovima nastaje otprilike 70% ukupne emisije stakleničkih plinova koji su nastali radom čovjeka. Od toga na promet otpada trećina. Dakle, jedna vrlo velika količina stakleničkih plinova se generira upravo iz sektora prometa. Prema tome, za ublažavanje klimatskih promjena to treba biti jedan važan podatak, i to je zapravo jedan od glavnih aspekata gdje se uz, kao što možete vidjeti, energetski sektor i industriju zapravo nastoji utjecati na smanjenje emisije stakleničkih plinova. Rješenje za to
je ono o čemu se stalno priča, a to su zapravo električna vozila, premda naravno i tu sada postoje mnogo diskusija. Ono što ne bih sada u njih ulazio, ali ono što zapravo mogu reći da je zapravo potrebno još ipak malo veći tehnološki napor da doista se vidi taj stvarni efekt upotrebe električnih vozila kada govorimo o smanjenju emisije stakleničkih plinova. I ono što je tu zapravo najbitnije, osvijestiti da se zapravo upotrebom električnih vozila samo to zagađenje prebacuje na onaj primarni izvor energije. Dakle, ako imamo državu koja većinu električne energije proizvodi od fosilnih goriva, onda zapravo električni automobili nemaju nikakvog smisla. Dakle, i onaj primarni izvor energije treba biti što manje ovisan o samim fosilnim gorivima. Drugi aspekt koji zapravo možda mi je pao na pamet kad govorimo o gradovima u prometu su zapravo gužve, kojih ima jako puno i koje su zapravo veliki generator onečišćenja atmosfere u samom gradu. To onečišćenje je danas izraženo, pogotovo kad se govori o prometu, zato jer u razvijenim državama zapravo industrija je relativno čista. Razvijene države su one prljave industrije prebacile u neke druge zemlje svijeta, a standardi zaštite okoliša, barem što se industrije tiče, su vrlo veliki. Također, ni kućna ložišta nemaju više toliko veliku ulogu u onečišćenju zraka, tako da ostaje zapravo promet kao veliki generator onečišćenja. To su različite, ono o čemu se i kod nas priča, to su lebdeće čestice, ali to su i drugi plinovi koji, kao što su sumporni i dušikovi oksidi, brojni drugi onečišćivači, ugljični monoksid, ozon u troposferi, koji zapravo nepovoljno djeluju na ljudsko zdravlje. I ono što je, za razliku od onog klasičnog smoga, išao u školu već dosta davno, ali onda smo mi učili onom londonskom smogu kao nekakvom školskom primjeru onečišćenja, i taj smog je doista agresivan. On je utjecao na ljude i ljudi su doista morali nositi maske. Međutim, vi danas kada idete cestom, zapravo ni ne osjećate tu novu vrstu smoga. On se najčešće naziva fotokemijski smog, jer se ti plinovi koji su nastali ili koji izlaze iz ispušnih otvora automobila, na njih zapravo utječe sunčeva energija, na taj način nastaju takozvani hlapljivi organski spojevi, opet i mnogi drugi koji zapravo imaju dosta veliki utjecaj na ljudsko zdravlje, i to ne dugotrajno. Jednostavno se te bolesti razvijaju, neka problemi sa dišnim sustavom, razne kancerogene bolesti, tek nakon dugo godina izloženosti takvim plinovima. I to je zapravo ono što je samo rješenje. Naravno, nažalost, to je zapravo i dosta u Zagrebu bilo aktualno. Pogotovo je to slučaj kada imamo preko zime, kada je atmosfera mirna, kada nema prirodne ventilacije, i tada zapravo dolazi do nakupljanja tih čestica u atmosferi. Naravno, nije tu kod nas samo i promet toliko bitan, tu su dosta, imaju veliku ulogu i kućna ložišta, međutim, to je isto jedan aspekt utjecaja prometa na koji trebamo razmisliti i koje trebamo uzeti u obzir pri politici, jednostavno i osmišljavanju suvremenog prometa u suvremenim gradovima. Tu naravno ima vrlo veliki utjecaj i prostorno planiranje, odnosno način na koji se grade zgrade, način na koji se planiraju ulice. Tako da, evo ovdje se može vidjeti kako samo veličina i oblik zgrada mogu utjecati na koncentraciju onečišćenja u samim gradovima, a da bi se tome to skočilo, naravno uz upotrebu električnih automobila koji doista tu rješavaju problem, treba zapravo uzeti u obzir i pametno planiranje samih gradova. Kao što možete vidjeti, nisu slučajno ostavljeni određeni koridori u samim gradovima koji zapravo mogu utjecati na takozvano prirodno ventiliranje. Dakle, potrebno je poznavati otprilike koji su nekakvi česti vjetrovi u određenim prostorima, u gradovima, i onda zapravo ako se
prometnice postave, jel, ako su one široke, ako jel, su one u smjeru tog strujanja, onda zapravo je omogućeno prirodno ventiliranje. Jel, i tu su ove nekakve osi koje, jel, recimo ovaj, ova os od sjevera prema jugu koja se nadovezuje zapravo na onaj jel, zagrebačku zelenu potkovu, dijelom omogućuje jel, tu cirkulaciju, to je takozvana jel, dolinska cirkulacija koja onda ipak struji manje ili više u određenim dijelovima godine, na taj način jednostavno odnosi onečišćeni zrak. Naravno, to bi se trebalo uzeti jer u obzir i pri planiranju novih gradskih četvrti, jel, a tu jel, moram onda reći da nije baš zgodno ono kada imamo pojavu da su sve zgrade onako jedna do druge, da zapravo jel, jedni drugima gledaju balkon, jel onda i ti automobili i to nečišćenje od automobila, možda to nisu velike prometnice, ali neke jesu, jel onda zapravo se tamo zadržavaju i nepovoljno utječu na zdravlje stanovništva. I naravno, tu, ono što sam već rekao, električni automobili tu rješavaju stvar i to je zapravo možda i puno veći razlog zašto ih se treba uvesti od samog utjecaja na globalno zatopljenje, premda je to naravno jedan od vrlo velikih faktora, pogotovo kad se govori o osobnom prijevozu. Postoje gradovi u Europi koji u svojim središtima zabranjuju, neki zabranjuju u potpunosti bilo kakve automobile s unutrašnjim sagorijevanjem ili vozila s unutrašnjim sagorijevanjem, dok drugi ograničavaju, recimo one starije automobile koji imaju motore s unutrašnjim sagorijevanjem, da dođu do samih središta i onda ako i žele doći, mora se tu plaćati određena naknada koja bi se onda trebala upotrijebiti za samu, jel, za te neke projekte kojima bi se smanjilo daljnje onečišćenje grada. I ono, i treći zapravo faktor o kojem, na koji možda klima ima i najveći utjecaj, pogotovo u okviru globalnog zatopljenja, je zapravo utjecaj prometa na toplinski otok grada. Toplinski otok grada to je zapravo fenomen koji govori da su gradovi topli od svoje okolice. Osnovni razlog tome, premda ih ima puno više, zapravo su materijali od kojih je izgrađen grad. Dakle, to je u prvom redu asfalt, beton, čelik, aluminij, staklo. Dakle, to su sve materijali koji jako dobro upijaju sunčevo zračenje. Oni ga apsorbiraju i onda zapravo ga oni emitiraju, pogotovo u hladnom dijelu dana, dakle preko noći, kada je taj toplinski otok najizraženiji, i zapravo generalno utječu na vrlo veliku zagrijanost samoga grada. Kao što se ovdje može vidjeti, logično je, sam centar grada je najzagrijaniji, jer tamo ima i najviše građevina, ima i najviše ljudi, velika je koncentracija stanovništva izgrađenog prostora. Prema tome, u tim dijelovima grada zapravo je taj utjecaj toplinskog otoka najveći. Tu posebno do izražaja dolaze prometnice, zato jer pogotovo zapravo one koje su napravljene od asfalta. I to svi znamo, jel, svi smo mi nekada bosi hodali preko ljeta pa smo stali na asfalt i znamo zapravo da to baš i nije ugodno. Jer se taj asfalt jako zagrije i on može akumulirati vrlo veliku količinu topline. S toga aspekta jel, tu zapravo treba uzeti da, jel, kad govorimo o prometu, zapravo sve prometnice koje se nalaze u gradu, a one čine dosta veliku površinu grada, jel tu to nisu samo ceste, to su i one pješačke, recimo nogostupi, to su i recimo nekakve biciklističke staze, to su i određeni trgovi koji služe kao pješačke zone i parkirališta. Dakle, to čini jednu vrlo veliku površinu grada i ako se ta površina dobro ne osmisli, zapravo to može dovesti do vrlo velikog zagrijavanja. I zapravo tu možda moramo i ovako reći, jel, da sami automobili u tom zagrijavanju ne sudjeluju toliko. Dakle, premda oni rade i oni emitiraju određenu toplinu, nje zapravo ima, ta toplina zapravo je relativno mala u odnosu na samo zagrijavanje od zagrijanih površina.
I onda u geografiji, odnosno klimatologiji, se danas proučavaju takozvane lokalne klimatske zone, gdje su onda pojedini dijelovi grada, kao što ovdje možete vidjeti na ovim fotografijama, tu se zapravo pojedini dijelovi grada, to se ovdje može vidjeti, diferenciraju prema određenim svojstvima izgrađene površine, prema prometnicama i brojnim drugim faktorima. I ono što se može vidjeti da tu zapravo isto prometnice imaju vrlo veliku ulogu. I ovo evo samo jedan primjer možda kako se pokušava doskočiti tom problemu prometnice, kada je riječ o asfaltu, tu je za klimatologa ovako i toplinski otok grada vrlo važan je jedan fenomen koji se zove albedo, to je koeficijent refleksije sunčeve zračenja, koeficijent refleksije sunčevog zračenja, gdje možete vidjeti da je kod asfalta, pogotovo onog svježeg, tamnog, on zapravo zanemariv. Dakle, gotovo većina topline sunčevog zračenja koja dođe se apsorbira. Pa onda postoje razni projekti, recimo ovdje možete vidjeti parkiralište koje se boji sa različitim premazima kako bi se povećao albedo. Jer zapravo što je podloga svjetlija, to će ona bolje reflektirati sunčevo zračenje. I to je zapravo, to recimo zašto su naši mediteranski gradovi barem tradicionalno svjetli, zato jer na taj način se reflektira sunčevo zračenje. I tu postoje mnogi projekti koji to dokazuju. Ovo su snimke toplinskog zračenja u Melbourneu za vrijeme toplinskog vala 2017. godine, gdje možete vidjeti da na ovim izgrađenim površinama je temperatura otprilike 60 stupnjeva, to je temperatura same podloge, dok čim se prođe par metara u sjenu, u hlad drveća, tamo je temperatura gotovo u pola manja, dakle to je otprilike 30 stupnjeva. I tu se zapravo vidi kolika je važnost i to ono što je već i rečeno, samog ozelenjavanja gradova. Vegetacija je bitna zato jer ona stvara sjenu, velika je evaporacija koja također ublažava toplinu, odnosno smanjuje temperaturu, veže toplinu i veže se energija i samim procesom fotosinteze. To se može vidjeti i na primjeru Zagreba, gdje se zapravo, to je jedna snimka koja pokazuje otprilike srednjak, gdje su najveće temperature u gradu Zagrebu. I naravno, to su najgušće naseljeni dijelovi grada. Međutim, ovdje bih istaknuo ovo što možete vidjeti u Novom Zagrebu, onaj ranžirni kolodvor, koji je zapravo jedna blješti zbog vrlo velike zagrijanosti. I naravno, utjecaj lokalni je isto dosta izražen. I na drugim zapravo se to prometnicama može vidjeti, premda možda ovo baš i nije ono najbolje obrađena snimka. E sad, tu treba uzeti još jedan obzir, odnosno još jednu pojavu, to su takozvani ulični kanjoni. Oni se javljaju najčešće u gradovima, u gusto izgrađenim gradovima, gdje nema velike ventilacije, gdje zapravo se zbog velikog zagrijavanja taj zrak zadržava. To je zapravo pojava kada se stvara takozvana profilna cirkulacija, i taj topli zrak se u slučaju nekakvog značajnog vjetra koji bi ga, recimo to tako, raspuhao tu atmosferu, zagrijava i dovodi do jednog vrlo negativnog efekta. Naravno, tu je problem i staklenih zgrada koje onda mogu to zračenje reflektirati čak i one dijelove grada gdje nema toga svjetla, odnosno gdje nema direktnog sunčevog zračenja. I to je recimo na jednom istraživanju koje sam provodio kada sam gledao koliki je zapravo ohlađujući utjecaj parkova. Provodio sam zapravo istraživanje da se vidi koliko je zapravo botanički vrt hladi atmosferu koja se nalazi u gradu. I ono što se može vidjeti da su one postaje, što je veći minus, to je veći ohlađujući efekt. Dakle, ove postaje
odnosno mjerni instrumenti, data logeri koje sam postavio u samom botaničkom vrtu, su pokazivali nižu temperaturu i čim zapravo dođemo do rupa, do ruba botaničkog vrta, jer onda se zapravo može vidjeti da je ta temperatura puno, puno veća zbog utjecaja prometnica s jedne strane i jel, pogotovo je to ova ovdje data logger koji se nalazi uz Miramarsku. To još trebam istražiti zašto je tu tako visoka temperatura, no najvjerojatnije je tu riječ jel, o toj akumulaciji relativno toploga zraka oko podneva kad je najveće zagrijavanje, odnosno nešto poslije podneva kad je najveće zagrijavanje u samoj Miramarskoj, jel, i plus još utjecaj i same podloge oko tog datalogera. Jel. Tako da se i na ovim malim primjerima zapravo može vidjeti koliko je promet i prometnice zapravo imaju zagrijavajući učinak. Jel. I na kraju, koja su rješenja? To je zapravo recimo uz električne automobile koji recimo dovode do jel, općeg manjeg zagrijavanja atmosfere kroz emisiju stakleničkih plinova, jel to zapravo su to zelena rješenja, odnosno ozelenjivanje gradova koje ovdje možete vidjeti. Imate par primjera. Međutim, ono što bih ovdje onako napomenuo je da to ozelenjivanje ne smije biti sporadično, ne smije biti onako samo usput, jel da ono zapravo treba imati određenu svrhu. A to je zapravo stvaranje određenog održivog ekosustava, zelenog ekosustava u gradovima. Dakle, nema smisla da mi samo stavimo negdje drveća, zato jer drveća smanjuju zagrijavanje, nego doista treba osmisliti, jel, kao što možete ovdje vidjeti, jel, u ovom pogotovo gore lijevo primjeru, određene ideje koje bi trebale zapravo učiniti te zelene površine održivim. Jel, a to znači da kada se neki prostor, a ovaj jedan projekt koji još nije zaživio u Melbourneu, kada se taj projekt provodi, da se zapravo treba uzeti i socijalni kontekst cijelog tog ozeljavanja, dakle tko će koristiti te površine, na koji način će se koristiti taj prostor, jer često puta se onda zna dogoditi da se neki sadržaj u određeni prostor stave, a da ih zapravo nitko ne koristi. Jel, ono što je zapravo ideja kod svih tih rješenja koja se propituju, da zapravo lokalna zajednica treba shvatiti i osjetiti benefite tih zelenih površina, jel će onda ti primjeri zapravo, kada su to primjeri dobre prakse, onda oni zapravo njih i drugi gledaju, jel, i onda zapravo i drugi počinju provoditi takova rješenja. Jel. Tako da, s toga aspekta naravno treba biti što više zelenila u gradovima, ali moraju biti jel, ti projekti tako implementirani da oni zapravo imaju jedan povoljan učinak i na lokalno stanovništvo i da zapravo lokalno stanovništvo vidi koristi od takvih projekata. Hvala lijepo. Zahvaljujem na slušanju. Evo, zahvaljujem docentu Maradinu na iscrpnom izlaganju. Da li ima kakvih kratkih pitanja? Evo, Lidija ima jedno pitanje. Može. Evo, dok čekamo, ja bih sam htio spomenuti da je organizator ovog dvodnevnog događanja Grad Zagreb kao koordinator mreže Civinet, te udruga Odras kao tajništvo mreže, te da ćete sve prezentacije moći pogledati i naknadno, odnosno preuzeti na web stranicama Civinet mreže. Evo, Lidija. Pa evo, hvala. Bilo je jako interesantno predavanje. Ja mislim, imamo tu i studenata, mislim da je njima posebno možda bilo interesantno. Mene zanima, imate li saznanja koliko danas kad se planiraju gradovi, više nažalost nemamo onih velikih urbanističkih instituta koje smo nekad imali sa interdisciplinarnim strukama, koliko danas se vodi računa o tim zelenim oazama kad se neke novi zahvati planiraju ili je to onako od oka? Da li imate takva saznanja? Odnosno, vidimo da su nove zgrade praktički jedna na drugoj.
Hvala. Mislim, ja se više bavim ovim klimatskim dijelom, tako da baš u ovaj prostoroplanerski dio toliko ne ulazim, ali zapravo ono što svi možemo vidjeti iz iskustva da nekakvih konkretnih projekata zapravo koji bi u širem smislu obuhvaćali nekakvo ozelenjivanje gradova, zapravo, odnosno, ajde, ono što ja mogu reći na konkretnom primjeru Zagreba, gotovo da i nema. Dakle, sve su to nekakva parcijalna rješenja u načelu kad se grade nekakvi projekti, ali onda se zelenilo stavi kao ukras, manje više. Dakle, nema nekakvih, ne kažem da nema pokušaja, jeli, sigurno možda u tim projektima ima i nekih dobrih rješenja, ali recimo ono što je meni ovako upada u oči, kad se predstavljaju novi projekti, onda se predstavi zgrada i onaj uski oko, jel, onaj dio, to je zapravo parcela na kojem se onaj izgradi. A zapravo ne postoji nekakav kontekst kako ta zgrada ili građevina funkcionira u okolišu. Jeli? Onda stvarno te građevine izgledaju lijepo, ali onda kada ih vidite, kad su one umetnute između nekih nebodera, nekakvih kuća, onda zapravo vidite da to baš tako i ne funkcionira. Jel? A što se tiče generalno zelenih površina, zapravo ono što najčešće volim reći, jeli, odnosno pitati studente, ko je zapravo veliki park koji se zadnji sagradio u Zagrebu. Dakle, postoji Bundek, postoji Maksimir, postoji Jarun kao nekakve velike zelene površine, ali zapravo ne postoje nekakve drugi projekti, pogotovo kad se grade novije četvrti, gdje bi se planirali zapravo parkovi koji bi bili u središtu, a ti parkovi imaju i pogotovo onu ulogu ventilacije. Jel, oni su uvijek malo hladniji od okoliša, oni zapravo potiču cirkuliranje zraka. Tako da, osim nekakvih malih parkova ili nekakvih ono usputnih parkova koji se negdje urede, zapravo nema nekakvih velikih projekata koji bi onda utjecali na samo, jel, zapravo na sam, jel, na to, na smanjivanje tog toplinskog zagrijavanja grada. Jel? A i Zagreb je tu, nažalost, kad se gleda udio zelenih površina, jel, možda ne parkova, nego zelenih površina po stanovniku, jako nisko na europskoj ljestvici. Ovako, mogu se ja slobodno pridružiti. Ja vjerujem da će zelenih rješenja biti sve više. Na tragu toga je i na nacionalnoj program zelene infrastrukture donesen na nacionalnoj razini. Također postoji nekoliko inicijativa za ozelenjavanje, na primjer park u Travnom. Također u Sesvetama postoji inicijativa za zelene i plave Sesvete, a sve u smislu, u funkciji stvaranje kompletne zelene infrastrukture, a onda sa parcijalnim rješenjima i sadnjem novih drveća, ozelenjavanjem koridora, potoka i sličnih aktivnosti. Tako da vjerujem da će ovakvih rješenja biti sve više. Evo, imamo jedno pitanje. Možda više komentar. Pozdrav svima, moj ime je Tihomir Dakić, dolazim iz Banja Luke. I sad kad slušam kako u stvari to u Zagrebu, koji su problemi, praktično imamo slične liste probleme i kod nas i na prostoru Zapadnog Balkana. Ono što mi je žao, proteklih 20 godina prilikom razvoja naših gradova i mjesta jeste da je dozvoljena malverzacija oko tih parcela koje su bile nekada zelene i trebale možda neke od njih da se uplaniraju da budu parkovi. Nakon nelegalno i polulegalno stečenog kapitala tokom rata i poslije rata, dozvoljeno je taj obrt koji je išao u smjeru zgradarstva i sada vraćanje. I meni ova tema je jako teška, zato što mi nećemo moći skloniti zgradu, možda ni parking čak nećemo moći skloniti sa nekih prostora kada govorimo o javnim sredstvima koji trebaju da se iskoriste i da se tu napravi park. Često uzmamo primjere skandinavskih zemalja ili, ne znam, Njemačke, kako su oni uspjeli u nekim svojim proračunima, ali realno, evo, ja čekam neke od bogatijih gradova, dobro, kažem, Ljubljana je uradila neke pomake i uvela u korištenje neke napuštene prostore,
i možda to jeste posljednji poziv i civilnom sektoru i predstavnicima univerziteta, odnosno ovaj fakulteta i stručnjaka, da svaki put kada se dešavaju oni regulacioni planovi, javne rasprave, da se svi uključe i da se praktično iskoristi ovo znanje koje postoji u akademskoj zajednici, energija u udruženjima i da ako treba stvoriti preduslove javnog mnijenja prema opštinama, odnosno gradovima, kako bi popularna mjera bila u stvari da se sačuva neka zelena površina, a ne da se proda izda građevinska dozvola, odnosno proda parcela. Mislim, to jeste veliko pitanje, samo je pitanje samo kad ćemo na neki način, kad se podvući ta neka crta u razvoju gradova i koliko ćemo sad moći zaustaviti ovo sve negativno što je zadnjih 30 godina onako poprilična mašinerija. Hvala. Imamo jedno pitanje u četu. Da li u Zagrebu razmišljate o vrsti zelenila zbog klimatskih promjena? Da li će zbog viših temperatura zelenila i poslije 30 godina još uvijek imati dovoljno vlage i vode? Da li će biti temperatura zbog višenja još uvijek dobra za rast zelenila? Ja ću pokušati odgovoriti kratko na ovo pitanje. Dakle, mi smo i u našem uredu za gospodarstvo, ekološko održivo strategijsko planiranje izradili smjernice za primjenu rješenja temeljenih na prirodi, koja je iskomunicirana i proslijeđena svim vijećima gradskih četvrti, tako da vjerujem da je to, da pomaka nekih ima i da je stvar razrađena na planerskoj razini, a sad je onda na redu ta implementacijska razina za koju vjerujem da će se početi odvijati u skoro vrijeme. Već se i odvija, ali naravno potrebno je još više i ubrzati. Da li ima još nekih pitanja? Može Aljaš Plevnik. Aljaš Plevnik iz jednog od preostalih urbanističkih instituta u regionu. Meni fali u toj debati ta posljednji dio oko prometa, koji je potencijal donošenja rješenja prometa u tom krugu. Mislim da su tu neka rješenja koja su već prisutna kao u Cool Street u Beču, gdje se oduzima cestovni prostor automobilima ili motornom prometu i namjeni ga zelenim površinama. A to je rađeno vrlo planerski jer se brine za te, za ta drveća, za njihovu vodu u budućnosti itd. itd. I ako gledamo trend u gradovima koji su uspješno riješili ta pitanja prometa, svi idu u transformaciju cestovnog prostora. I ta transformacija u jednom pravcu ide, znači transformaciju u pravcu bolje infrastrukture za aktivne načine mobiliteta, a drugi dio ide u zeleni prostor umjesto tog cestovnog prostora. Tako da vidim tu veliki potencijal jer to nas čeka. Ja mislim da jedino rješenje za gradove da smanje u smanjenju kvantiteta motornog saobraćaja, a sa tim prostorom možemo raditi, kao što sam rekao, jedno pravac je aktivna mobilnost, a drugi pravac je zelene površine. Hvala. Hvala Aljaš, odlično si to adresirao. Imat ćemo i danas primjer jednog grada iz Poreča da nam prikaže taj cijeli proces, zapravo koliko je potrebno od prethodnih radnji provesti da bi se došlo do toga, od senzibiliziranja javnosti, komuniciranja i provođenja samih pilot projekata do konačne te transformacije. Evo, ima i pitanje Vlado, komentar Vlado Babić iz Ljubljane. Ja sam dobio mikrofon i javio sam se, možda čini mi se prije. Pardon, ispričavam se, gospodin Lisicin, sigurnost u prometu. Da. Pa evo, vezano uz ovu prezentaciju koja nam je zorno prikazala na neki način prijedloge za rješavanje tih toplinskih otoka u gradovima i nekako apostrofirala promet kao jedan od značajnih čimbenika zagrijavanja gradova, i vezano za ovu kratku osvrt kolege iz instituta iz Slovenije, urbanističkog,
Ja bih reći da je kolega u svojoj prezentaciji možda prenaglašeno naglasio neko od rješenja, a to je elektromobilnost. Zašto to kažem, a vjerojatno ćete mnogi od vas ovdje nazočnih reći pa o čemu on to priča, to je zato što ovoga elektromobilnost ima cijeli niz neriješenih pitanja, pogotovo u Hrvatskoj, a potencira se i od strane državnih institucija, to je recimo Fond za zaštitu okoliša. Ja se ispričavam što vas prekidam, imat ćemo jednu prezentaciju danas o e-mobilnosti u gradovima. Ako imate konkretno pitanje za docenta Maradina, jel smo u vremenskom... Nemam pitanje, završit ću samo da znaju i uvod u ovu prezentaciju elektromobilnosti, jel u gradu Zagrebu imate, gradu Zagrebu imate 1300 vozila elektro, sa svim poticajima, koliko je njihov doprinos, jer postoje cijeli niz mjera koje ćemo možda čuti nešto u prezentaciji, pa onda nastavno na to ću isto možda uzeti riječ. Hvala vam lijepa. Ok, hvala. Gospodin Babić, evo. Dobar dan, Vlado Babić iz Ljubljane. Prezentacija mi se jako dopala. Ja sam doduše malo zakasnio, možda ste to na početku pomenuli. Pominjete važnost zelenila, apsolutno ono ima primarnu važnost. U Ljubljani smo jednaku težinu dali i vodi kao načinu da se utiče na Urban Heat Island. Tako da, znači, i reke i potoci i fontane, ovi sprinkleri, raspršivači pare, tako da oni također imaju veliki utjecaj na smanjivanje tog utjecaja. Tako da to bi, to mi je malo nedostajalo sam. Hvala. Evo, hvala. Možemo dalje nastaviti sa programom. Ja pozivam gospođu Ivu Vrankić iz konzultantske firme Apsolon da nam predstavi prezentaciju analizu spremnosti gradova, hrvatskih gradova na zelene tranzicije, te da zapravo neke preporuke za one gradove koji su manje spremni u odnosu na one zapravo zaista spremne. Evo, izvolite. Hvala na najavi. Pozdrav svima. Ja sam Vrankić Iva, savjetnica za energetiku u firmi Apsolon. Pozdravljam sve koji su ovdje s nama danas uživo, pa tako i one koji nas prate online. Mislim zapravo da jučerašnji dan i prezentacije koje smo imali priliku čuti su zapravo izvrstan uvod u moju prezentaciju, gdje ću vam predstaviti ciljeve i prostorni i vremenski obuhvat samog istraživanja koje smo proveli tokom prošle godine, kroz opis kompozitnog i pojedinačnih indeksa te kriterija za njihovo ocjenjivanje dotaknut ću se opisa same metodologije. U kontekstu ovog skupa danas posebno je istaknut indeks 4 koji se odnosi na analizu potrošnje energije u sektoru prometa, te ću na kraju same prezentacije ovoga predstaviti zaključke i preporuke iz same analize, ali i dodatne preporuke za sektor prometa koji adresira ciljeve Europske unije. Ovo je sama naslovnica naše analize. Kolege koji su danas ovdje s nama možete slobodno prelistati analizu i u fizičkom obliku, a oni koji nas prate online analizu mogu preuzeti na našim web stranicama. Pa evo, kako sam i napomenula, zapravo uvod smo u ovu analizu imali jučer kroz pregled novih politika Europske unije, smjerova koji su zacrtale same politike, ali i potencijalnih izvora financiranja koji će pratiti projekte koji mogu doprinijeti i ostvarivanju samih ciljeva. Ono što smo htjeli je istražiti spremnost 20 najvećih hrvatskih gradova na zelenu tranziciju, dati uvid u aktualno stanje na području energetike i analizirati potrebe samih ispitanika kroz intervjue sa gradovima. S jedne strane, htjeli smo istražiti koji gradovi prednjače već u energetskoj tranziciji, istaknuti primjere dobrih praksi koje imamo i na području Republike Hrvatske, ali isto tako, s druge strane, htjeli smo pronaći razloge zbog kojih pojedini gradovi zaostaju u razvoju svoje tranzicije, saznati gdje postoji prostor za unapređenjem i kako se mogu bolje pozicionirati u nekoj od
nastavaka samog istraživanja. Konačno, na temelju samih podataka koji se odnosi za energetiku konkretno, željeli smo izraditi preporuke i smjernice za unapređenje tranzicije. Što se tiče samog vremenskog obuhvata, istraživanje je provedeno prošle godine u periodu od veljače do svibnja, a sama obrada podataka provodila se u lipnju, te negdje krajem lipnja sama analiza bila i javno predstavljena. Prostorno obuhvatili smo 20 najvećih gradova koji su za potrebe ove analize podijeljeni u tri kategorije. Velikih gradova s više od 100.000 stanovnika, kategorija srednjih gradova sa brojem stanovnika između 50 i 100.000, malih gradova sa brojem stanovnika između 35 i 50.000, te posebna podkategorija možemo je nazvati mikrogradova sa manje od 35.000 stanovnika zbog konkretno razlozi zbog Zakona o energetskoj učinkovitosti koji ovoga definiraju neke zakonske obveze za gradove sa brojem stanovnika više od 35.000. Bitno je da napomenuti da ukupno ovih 20 gradova ima nešto skoro 1.900.000 stanovnika, što čini otprilike 47% svih stanovnika Republike Hrvatske. Za potrebe same analize razvili smo takozvani indeks spremnosti, koji je osmišljen kao složeni indeks sastavljen od 5 pojedinačnih indeksa, pa se tako analizirano je znači strateško energetsko planiranje, odnosno situacija na području strateškog energetskog planiranja. Analizirana je proizvodnja energije iz obnovljivih izvora, te su analizirane potrošnje energije u tri sektora koja su relevantna za same gradove. To su sektori zgradarstva, prometa i javne rasvjete. Pa su tako unutar indeksa 1 analizirana situacija na području obveznog strateškog energetskog planiranja, odnosno kako naši gradovi donose akcijske planove energetske učinkovitosti, te dobrovoljno strateško energetsko planiranje koje se odnosi na donošenje takozvanih SEAP-a i SEKAP-a u sklopu inicijative sporazuma gradonačelnika za klimu i energiju. U sklopu indeksa 2 analizirana je ukupna instalirana snaga postrojenja obnovljivih izvora na području grada. Zatim u sektoru zgradarstva analizirane su, znači ocjenjivane su gradovi prema kriterijima specifične godišnje potrošnje energije, emisije CO2 i troška za same energente u podsektoru javnih zgrada. Zatim u sektoru prometa analizirana je godišnja potrošnja energije i emisija CO2 na području grada, ali i broj linija javnog gradskog prijevoza te broj punionica za alternativna goriva. Zatim u sektoru javne rasvjete analizirana je potrošnja energije, emisije CO2 i godišnji trošak električne energije u sektoru javne rasvjete. Evo, napomenula sam na samom početku da neću ono prolaziti detaljno kroz svih 5 indeksa, nego je ovdje izdvojen samo indeks 4 koji se odnosi na analizu potrošnje energije u sektoru prometa, pa su tako prema potrošnji energije, emisijama CO2, broju linija javnog gradskog prijevoza te broju punionica za alternativna goriva, zapravo najspremnijima se pokazali grad Rijeka u kategoriji velikih gradova, grad Velika Gorica u kategoriji srednjih gradova, u kategoriji malih gradova grad Šibenik i grad Koprivnica u kategoriji mikrogradova. Prema ukupnom indeksu spremnosti gradova, koji obuhvaća svih 5 indeksa, zapravo su se najspremnijim gradovima pokazali grad Osijek kao veliki grad, gradovi Karlovac i Velika Gorica u kategoriji srednjih gradova, zatim grad Šibenik u kategoriji malih gradova i gradovi Đakovo i Koprivnica u kategoriji mikrogradova. Ono što smo zapravo izvukli kao 5 glavnih zaključaka iz naše analize, gradovi su prepoznali važnost sustavnog strateškog planiranja, ali ono što je nedostaje, to je zapravo nedostaju ambiciozni projekti i glavni razlozi su nedostatak prije svega financijskih, pravnih i stručnih kapaciteta lokalnih vlasti. Potrebno je svakako hrabrije krenuti ka ostvarenju zacrtanih ciljeva. Svjedoci smo zapravo da u
U prethodnom razdoblju energetska obnova zgrada odigrala je već važnu ulogu, ali svjesni smo da će energetska obnova biti za naše jedinice lokalne samouprave važna i u narednom razdoblju. Konkretno što se tiče sektora prometa, zaključili smo da je na Republiku Hrvatsku, na području Republike Hrvatske nova era održivog prometa tek u povojima, te su kao sektori, kao je prepoznat najveći potencijal u energetskoj tranziciji, osim sektora javne zgrada, sigurno sektori javne rasvjete i centraliziranih toplinskih sustava. Uz primjere dobre prakse, naveli smo 4 ključne preporuke za uspješniju i bržu zelenu tranziciju. To je svakako nužnost integracije energetskog i urbanog planiranja, ali uz participativno planiranje, odnosno uz aktivno uključivanje građana. Zelena infrastruktura, ključna tema je planiranje održivog razvoja koja će biti prisutna u svim strateškim dokumentima gradova. Zatim, zelena održiva gradnja mora postati novo normalno u kojoj će se provoditi dubinska integrirana i energetska obnova postojećih zgrada, te izgradnja novih prema najnovim standardima. Za sektor prometa potrebno je poticati projekte koji donose rješenja u vidu uspostave i jačanja infrastrukture i razvoja tržišta za alternativna goriva. Tu bi naglasila svakako alternativna goriva, električnu energiju dobivenu iz obnovljivih izvora, zeleni vodik i biogoriva. Nastavno i na politike o kojima smo imali priliku i jučer čuti, te izvore financiranja u novom programskom razdoblju, da bi osigurali učinkovit, siguran i ekološki prihvatljiv promet, zasigurno nas čekaju ambiciozne promjene kojih moramo biti svjesni. To je svakako za sektor prometa nužnost poticanja multimodalnog prijevoza. Prema procjenama, znatan dio zapravo kopnenog tereta koji se danas prevozi cestom treba se početi prevoziti željeznicom i unutarnjim plovnim putevima, zbog čega je sigurno potrebno jačanje njihovih kapaciteta, ali i samo upravljanje, gdje će sigurno automatizirana i povezana mobilnost imati prioritet, te digitalizacija će omogućiti pametne sustave upravljanja prometom. Cijena prijevoza mora sadržavati njegov utjecaj na okoliš i zdravlje. Tu se prvenstveno misli na ukidanje subvencija za fosilna goriva, ali isto tako i namjere Europske komisije da sektor prometa uključuje u europski sustav trgovanja emisijama. Još jedan put je naglašeno nužno povećanje proizvodnje i upotrebu održivih alternativnih goriva u prometu. Prema procjenama do 2025. imat ćemo 13 miliona vozila sa niskim ili nultim emisijama, zbog čega je potrebno i više od milion zapravo javnih postaja za punjenje i opskrbu takvih vozila alternativnim gorivima. Evo toliko od mene. Slobodno sva pitanja sada, za vrijeme rasprave, za vrijeme ručka. Tu smo, pa slobodno. Evo, zahvaljujem. Vidim da imamo jedno pitanje iz publika ovdje. Lidija. Evo, hvala na predstavljanju ovih rezultata. Mislim da nam nedostaje, imamo mi svi nekakvu ideju što fali, što ne fali, ali kad imaš ovako konkretno istraživanje, onda ti to daje neke podatke temeljem kojeg možeš dalje planirati. Međutim, često se javlja kod nas problem da zapravo nemamo podataka ili bolje rečeno imamo podatke, ali nisu dostupni ili nisu, teško je do njih doći, neki put moraš plaćati, pa sam htjela pitati kako ste vi došli do tih podataka i koliko ste ih ili morali plaćati ili ste to više kroz te intervjue ili su to neki konkretni. Evo, hvala. Hvala na pitanju. Evo, kad se samo sjetim da smo u ovo vrijeme prije godinu dana imali ogromne količine Excel podataka koji su bili prikupljeni iz različitih izvora i mogu samo reći mukotrpno smo došli do podataka. Zato smo i morali provoditi direktne intervjue sa gradovima gdje smo zapravo
U sektoru zgradarstva je poprilično sređena situacija zbog postojanja sustavnog gospodarenja energijom, odnosno ESG sustava. Tu su nam kod podataka bili izvori javno dostupni podaci vezano uz akcijske planove SEAP-e, SEKAP-e za sektore prometa. Isto tako kod javne rasvjete je poprilično isto tako olakšao ESG sustav. I kod znači ovog javnog gradskog prijevoza direktno smo kontaktirali sve javne gradske tvrtke koje se bave sa javnim gradskim prijevozom na područjima gradova. Dobili smo odgovore i kod punionica tu su zapravo nekoliko aplikacija koje su dostupne, puni.hr, ali i neke druge koje su bili izvor podataka. U principu dosta smo dobro imali odgovore i od samih gradova i na intervjue. Moramo ono pohvaliti naše ovih barem 20 najvećih koji su se uključili aktivno uz samu analizu. Zahvaljujem. Da li imamo još kakvo pitanje iz publike? Vidim da u chatu nema pitanja. Pa evo, nastavit ćemo onda dalje sa programom, pa pozivam predstavnike Odraza, Megi, da nam predstave projekt Klimasum, koji ima za cilj ublažavanje klimatskih promjena kroz planove održive urbane mobilnosti, da nam predstavi evo koga to treba konkretno adresirati, te koje projekte treba provesti kako bi se navedeno postiglo. Evo, Megi. Hvala, Matija. Dobar dan svima još, pardon, dobar dan svima još jednom iz Odraza. Evo, u svjetlu jučerašnjeg dana i predstavljanja, odnosno novih saznanja o novim politikama u Europskoj uniji i novim izvorima financiranja i današnjeg pitanja što se može učiniti za ublažavanje klimatskih promjena u gradovima, predstavit ću vam projekt Klimasum kojim se evo bavimo trenutno. I sama engleska pokrata Klimasum zapravo označava ublažavanje klimatskih promjena putem održive urbane mobilnosti na kojoj je naglasak u ovome projektu. Uz Odraz koji je nositelj ovoga projekta, partneri su nam Centar za životnu sredinu iz Banja Luke, koji su ujedno i član naše mreže Civinet, te Centar za istraživanje prometa iz Brna, koji je tajništvo mreže Civinet Češka-Slovačka. Tako da ovaj projekt predstavlja i zajednički, odnosno suradnički projekt dvaju Civinet mreža, pa nam je iz toga vrlo važan. Financijska pokrivenost ostvarena je iz Europske klimatske inicijative, koja je zapravo financijski instrument Njemačkog saveznog ministarstva gospodarstva i klimatskih aktivnosti za financiranje ovakvih održivih klimatskih projekata i provedba je u tijeku. Evo, nedavno je započeo krajem prošle godine i trajat će do kraja rujna 2023. godine. Naglasak u projektu je na budućnosti mobilnosti i to u kontekstu održivosti, u kontekstu participativnosti, odnosno participativnog pristupa u planiranju i u kontekstu prioritetnih strategija za budućnost Europe. O nekima smo slušali i jučer, recimo jedan od takvih je i Europski zeleni plan. A sve zajedno kroz pametno, održivo i inovativno planiranje mobilnosti na području Češke i Slovačke, koje su dio Civinet mreže Češka-Slovačka, i Hrvatske, Slovenije te Bosne i Hercegovine, koje su dio naše Civinet mreže. Naglasak je u projektu dakle na konceptu planova održive urbane mobilnosti kako bi se smanjile postojeće razlike kako u prometnom planiranju, tako i općenito u mobilnosti između zapadne i istočne Europe, kojih smo svjesni da postoje. O tome smo isto također jučer slušali. A opet u svrhu kako bi se pristupilo učinkovitijem prometnom planiranju u državama u kojima se projekt implementira i s naglaskom na klimatski neutralno planiranje, jer je potrebno dakle primicati se toj klimatskoj neutralnosti. A do sada je u tim područjima dakle primjena mjera održive mobilnosti bila slabija i zbog toga smo vidjeli da su utjecaj prometa dakle ozbiljniji i pritom su i manje održivi. Ciljevi projekta su poboljšati koordinaciju mreža za održivu mobilnost, konkretno evo Civineta Slovenija, Hrvatska, Jugoistočna Europa i Civineta Češka-Slovačka,
te poboljšati razumijevanje razlika kako u kapacitetu, tako i razumijevanje, odnosno osvješćivanje o mogućnostima ublažavanja klimatskih promjena u odnosu na održivu mobilnost u zemljama u kojima se projekt implementira. Jedan od ne manje važnih ciljeva je da kako povećati kapacitete svih dionika koji sudjeluju u prometnom planiranju, tako i prenijeti znanje sudionika u planiranju i znanje o implementaciji mjera održive mobilnosti. Ciljne skupine za kojima se osvrće projekt su dakle donositelji odluka na svim razinama u promatranim državama, a dodat ću ovdje i poslovni sektor koji su važni za implementaciju mjera održive mobilnosti. Zatim je naglasak i na mladim stručnjacima, odnosno studentima koji su nositelji budućeg razvoja, koji će sudjelovati većinom u budućem urbanom planiranju, pa tako i u prometnom planiranju. Naglasak je i na akademskom sektoru koji će svoj obol u ovome projektu dati sudjelovanjem u kreiranju smjernica za razvoj sumpova, ali i u prilikom održavanja radionica za studente ili konferencija i slično. Naravno, ne smijemo izostaviti građane i zajednicu koji će putem ovih radionica koje će se organizirati u sklopu projekta steći znanja, vještine, postati kvalitetan dionik, odnosno važan dionik u participativnom planiranju gradova i naravno civilno društvo koje je također uključeno u prometno ili urbano planiranje općenito. Kako bismo ostvarili ciljeve, zamišljena su 4 skupine, odnosno 4 paketa aktivnosti unutar ovoga projekta. Jedan se odnosi na dakle, razvoj kapaciteta ciljnih skupina za učinkovitije provođenje procesa održive urbane mobilnosti. Dakle, to se odnosi, vidjet ćemo kasnije koje su aktivnosti u sklopu ovoga paketa. Zatim je tu analiza trenutnog stanja i razvoj smjernica za održivu mobilnost, naravno edukacija i osposobljavanje, odnosno radionice i treninzi, te na posljetku podizanje svijesti o pametnoj i održivoj mobilnosti. U sklopu prvoga paketa, odnosno prve skupine aktivnosti, naglasak je na prijenosu znanja između samih dionika u projektu, ali i ostalih koji sudjeluju u studijskim putovanjima koje organizira naš partner iz Civineta Češka-Slovačka. Jedno će se održati u Budimpešti, jedno u Sloveniji. Zatim je tu razmjena dobre prakse na Civinet web stranicama. Gotovo svakodnevno možete pristupiti i našoj Civinet web stranici. Tamo se posavjetovati, odnosno vidjeti koji su to primjeri dobre prakse aktualni, koji su bili ranije ili što se već planira. Svakodnevno dakle dijelimo takve primjere. I na posljetku u ovu skupinu spada i sudjelovanje na međunarodnim konferencijama. Jedna od njih je VeloCity koji će se održati uskoro u Ljubljani ili recimo konferencije koje organizira sam OIKI, odnosno Europska klimatska inicijativa, a također i Polis ili slične mreže u Europi. Analizirat ćemo trenutno stanje održive mobilnosti u Češkoj, Hrvatskoj te Bosni i Hercegovini i na temelju analize formirat će se, odnosno stvorit će se preporuke smjernica za održivo i učinkovito planiranje urbane mobilnosti. Jedan od tih smjernica bit će dakle, vezane za razvoj sumpova, zatim za evaluaciju i praćenje sum procesa, dalje za učinkovito uključivanje građana u participativno planiranje i u donošenje planskih dokumentacija s naglaskom opet na urbanoj mobilnosti. I posljednje smjernice formirat će naš partner iz Češke i to će biti smjernice za institucionalnu suradnju za održivu mobilnost. Dakle, kako povezati horizontalno i vertikalno sve institucije u pojedinoj državi kako bi one adekvatno surađivale i radile na provođenju planova urbane mobilnosti, a za početak ih trebaju i donijeti tamo gdje ih nema. Najbogatiji paket mjera je zapravo edukacija i osposobljavanje.
Dakle, tu su planirane radionice, odnosno treninzi u državama partnerima, gotovo njih 15. Jedna od takvih je već provedena u Koprivnici, gdje je naglasak bio na ruralno-urbanoj mobilnosti, a i u Pardubicama je održan seminar također o čistoj mobilnosti. U Hrvatskoj planiramo i jednodnevnu konferenciju u Šibeniku ili dvodnevnu radionicu u Rijeci, u njima smo slušali jučer, koje također imaju održive prometne teme, javni prijevoz i mikromobilnost, odnosno financiranje SUMP mjera. U sklopu ovakvih projekata omogućeno je financiranje ljetnih škola za mlade stručnjake i studente. Zato mi je drago da su i sad studenti ovdje sa prometnog fakulteta, pa da mogu pobliže čuti što ih očekuje. Dakle, na tim ljetnim školama se osim interdisciplinarnog okruženja i zajedničkog rada na određenim prostornim problemima stječu i brojne vještine, brojna znanja koja kasnije studenti mogu iskoristiti u daljem radu, a osim toga rješenja koja kreiraju na tim ljetnim školama ili radionicama prezentiraju i javnoj gradskoj upravi. Tako da evo, tu smatramo da je takav vid suradnje sa studentima i s akademskim sektorom dosta važan. I u planu su 3 ljetne škole u sklopu ovoga projekta, a na posljedku su tu i online radionice ili webinari. Njih je planirano 5. Jedan je održan krajem veljače, to je tema su bili izazovi proširenja pješačkih zona u gradovima. Vjerujem da ste i sudjelovali na tom webinaru, a sljedeći nas očekuje u kolovozu s temom željezničkog prijevoza. Posljednji skup aktivnosti koje planiramo ovdje provesti su naravno konferencije o održivoj mobilnosti na kojima će biti predstavljene smjernice iz drugog paketa aktivnosti i ukupno će se održati 6 konferencija. Jedna je nedavno održana u Sarajevu od strane kolega iz Centra za životnu sredinu, a u Bosni i Hercegovini se također planira održati kampanja podizanja svijesti o održivoj mobilnosti u sklopu Europskog tjedna mobilnosti. Evo da zaključim sa predviđenim doprinosom ovoga projekta. To je zapravo najvažniji prijenos znanja i onoga know-how. Kako negdje implementirati, kako isplanirati, kako financirati SUMP mjere, kako bi se došlo do te razine da se planira održivo, da se planira klimatski neutralno, pogotovo u ovom aspektu mobilnosti, dakle u zemljama u kojima se projekt implementira. Naglasak je dakle na planovima održive urbane mobilnosti i rekli smo i na jačanju nacionalnih i lokalnih uprava kroz cijeli taj proces. Sumarno, dakle, uspostavit će se učinkovit prijenos znanja i umrežavanje i komunikacija u državama partnerima među svim sudionicima i dionicima koji su važni za prometno planiranje. I evo, sada smo govorimo stalno o tom prijenosu znanja i kao dio projektne aktivnosti, tako da evo i današnja radionica je zapravo dio, odnosno konferencija, pardon, je dio ovoga projekta i u nastavku nam i slijede primjeri dobre prakse, pa ćemo evo čuti nešto i o njima. Evo, zahvaljujem Magdaleni na interesantnom izlaganju projekta Klimasum. Više informacija naravno možete potražiti i na samoj web stranici projekta Klimasum o aktivnostima koje su održane, te naravno one koje će uslijediti. Iz ovog dijela predavanja prelazimo na primjere dobre prakse gradova, pa bi iskoristio ovu priliku i pozvao Gordanu Lalić, direktoricu gradskog trgovačkog društva Parentum, da nam prezentira proces transformacije urbanog prostora naziva Poreč Living Street, te predstavi Parklect i zapravo nam otkrije tajnu kako su oni smanjili emisije CO2 u zadnjih 6 godina za 4%. Hvala. Kažite, mogu s ovim? Mogu. Evo, dobar dan svima. Velika mi je čast pozdraviti vas sve ispred grada Poreča i predstaviti se ovdje sa jednim možda ne tako veliki financijski izdašnim projektom, ali za širu zajednicu zaista jako važnim.
Grad Poreč je jedan mali grad koji je smješten na zapadnoj obali Istarskog poluotoka. Zauzimamo poprilično veliku površinu, znači preko 100 km kvadratnih kopnene površine i gotovo 300 km kvadratnih morske površine. Brojimo gotovo 17.000 stanovnika, drugi smo grad po veličini u Istarskoj županiji. I ono što nas možda razlikuje od ostalih gradova u Republici Hrvatskoj je da smo grad pozitivnih demografskih kretanja, grad koji bilježi kontinuirano useljavanje, iznimno nam je niska stopa nezaposlenosti, iznad prosječno smo infrastrukturno opremljeni i uređeni i prema nekakvim statističkim pokazateljima na području, širem području Poreštine odvija se gotovo 10% sveukupnog hrvatskog turizma. Osim toga, u kontekstu evropskih klimatskih politika, grad Poreč je od 2012. godine potpisnik sporazuma gradonačelnika. 2013. godine izradili smo naš SEAP do 2020. Jedan od prvih 6 gradova u Republici Hrvatskoj smo koji je 2016. godine pristupio novom integriranom sporazumu gradonačelnika za klimu i energiju. Slijedom toga izradili smo SEKAP, znači akcijski plan energetski i klimatski održivog razvoja grada, strategiju prilagodbe klimatskim promjenama za period do 2030. godine i prema svim analizama i podacima koje smo uspjeli prikupiti, mi smo zapravo grad u kojem sektor prometa sudjeluje sa gotovo 47% u ukupnim emisijama CO2, pardon, u ukupnoj potrošnji energije, a gotovo je odgovoran za 60% sveukupnih emisija CO2 na području grada. Iako sam rekla da smo grad koji bilježi stalni prirast stanovništva, stalno nam se ljudi doseljavaju, imamo pozitivna demografska kretanja, kontinuirano se nešto gradi, mi smo grad koji je evo uspio smanjiti emisije CO2 za 4%. E sad postavlja se ono pitanje zašto gradovi i zašto žive ulice. Kad pogledate na gradove, osim što gradovi predstavljaju nekakvu ogromnu potrošnju resursa, oni su zapravo jedan vrlo održiv izum. Ljudi na području gradova žive i rade u blizini, relativno u blizini ako pričamo o nekakvim manjim gradovima, što nam omogućava održivu mobilnost, kraće putovanje od kuće do posla, manje domove s manjom potrošnjom energije i urbane sredine zapravo ukoliko su pametno planirane i ukoliko je njihova gustoća naseljenosti pravilno raspoređena su vrlo često održivije od suburbanih naselja. I to nas dovodi do jednog projekta, jednog malog projekta pod nazivom Poreč Living Streets, koji je financiran kroz naš OIKI. I budžet grada Poreča u tom projektu kao pridruženog partnera je bio samo 20.000 eura. Trajao je 13 mjeseci i završen je znači u 11. mjesecu 2021. godine. A provodili smo ga u suradnji sa Terra Hubom. Ono što smo zapravo kroz projekt željeli napraviti je poticati naše građane na participativno sudjelovanje u donošenju odluka i zapravo na davanje konstruktivnih prijedloga kako oni vide svoj grad. Mi smo grad koji ima problem sa sezonalnosti. Tijekom ljeta bilježimo gotovo 100.000 stanovnika zato što imamo veliki priliv turista. I ono što je bilo vrlo važno je ukazati na važnost javnog prostora u urbanim sredinama i poticati smanjenje osobnih vozila. Automatski, ako radite na tom segmentu, indirektno će se smanjivati negativni utjecaj po zdravlje ljudi i smanjivat će se staklenički plinovi, odnosno ostali plinovi koji se generiraju u prometu. Onda smo se dosjetili što napraviti, pa ajmo pokušati onako otvoriti Pandorinu kutiju i krenuti od nečega što je ono gorući problem, a to je problem... Radi? Ne radi. Gdje vidite ovaj mali znak projekta Living Street, znači u smjeru istok-zapad se proteže jedna od glavnih ulica u gradu koja zapravo spaja starogradsku jezgru sa novim dijelom grada. I ona je u principu ulica koja, kako vidite na ovim fotografijama, ima parkirališta sa oba dvije strane, po ljeti su tu ono kolone vozila, ljudi stalno kruže nadajući se da će naći parking. Ulica je jednostavno postala u službi vozila, ona više nije u službi ljudi, tu je dosta
postava, tu su vozila, znači ona izgubila svoju nekakvu prvotnu namjenu. I mi smo odlučili onda pokrenuti čitav niz aktivnosti gdje smo, kao što sam rekla, željeli uključiti građane i čuti njihovo mišljenje. S obzirom na ograničenja koja smo imali zbog COVID-a, morali smo se na neki način domišljati kako što više građana uključiti u sam proces promišljanja, pa smo to odradili kroz jednu online anketu gdje smo ih pozvali da oni iskažu svoje mišljenje kako oni vide svoj grad kroz idućih 10, 20, 50 godina u pozitivnom smislu, odnosno u negativnom smislu. Kako zamišljaju svoje ulice, kako bi oni nešto napravili da taj grad bude još ljepši i bolji. Dobili smo naravno čitav niz odgovora, uglavnom su to odgovori više zelenila, manje prometa, manje auta, više pješačkih zona, više biciklističkih zona itd. itd. I to nam je bila nekakva ono početna točka gdje smo onda krenuli, ok, idemo sad pokrenuti dijalog, i organizirali smo ovdje na ovoj maloj fotografiji, vidite, na jednom kružnom toku koji je na ulazu u tu ulicu o kojoj smo razgovarali, smo organizirali jednu prezentaciju filma pod nazivom Grad po mjeri čovjeka, odnosno Human Scale, nakon koje smo odmah upriličili jednu otvorenu diskusiju na kojoj je došao i gradonačelnik i gdje su građani zapravo prvi put u dijalogu mogli iznositi svoja mišljenja i svoja viđenja nekakvih stvari. Reći ću samo, znači, da je program bio zamišljen da će trajati nekakvih sat i pol do nekakvih 9:30 na večer. Mi smo ostali do 11:30 sa gradonačelnikom jer su građani pokazali toliki angažman i interes. Zapravo morate im objasniti da se njihov glas može čuti, želi se čuti, ali da prijedlozi moraju biti konstruktivni i smisleni. Nakon toga, kada smo sumirali sve ono što smo čuli, smo odlučili povući najveći korak, a to je zatvoriti, odnosno igra riječi otvoriti Zagrebačku ulicu na 2 dana, zatvoriti ju za promet vozila, a otvoriti je za ljude, pješake, bicikliste i sve one koji žele u tom prostoru boraviti, ne sa svojim vozilima, nego jednostavno na neki drugi način. Osmislili smo dvodnevni program koji je bio, znači, prepun radionica za sve dobne skupine, od onih najmlađih do onih najstarijih. Bez obzira što smo imali ono nekakav strah da će to možda biti vrlo loše primljeno, zapravo efekt koji smo postigli već kroz samu najavu je nagovještavao da će to biti vrlo pozitivna stvar. Sve radionice su popunjene, čak smo morali organizirati nekakve u duplom terminu, pogotovo one koje su se ticale, recimo, izrade vrta u staklenci, izrade rasvjetnih tijela za djecu sa štednim žaruljama itd. itd. I onda nam se dogodilo ovo. Znači, ona ulica koja je izgledala prije onako, na 48 sati je postala prošireni dnevni boravak za građane. U sklopu samih radionica podijelili smo 500 biljaka, znači bile su to nekakve sadnice, ljudi su mogli razgovarati sa predstavnicima instituta, dobiti nekakve savjete o zelenim pitanjima, gorućim pitanjima. I jednostavno ta ulica je zapravo promijenila svoju vibraciju i taj dio grada je promijenio svoj karakter. Ono što smo nadalje primijetili, što nam je bilo jako, jako drago, ne znam ako vidite ove škurnice na ovoj drugoj fotografiji, znači to su stambene zgrade, one su uglavnom uvijek zatvorene. U ova 2 dana te škurnice su se počele otvarati. Znači, ljudi su shvatili da ulice nisu samo namijenjene za vozila. Definitivno feedback koji smo dobili nakon ta 2 dana je nadmašio sva očekivanja koja smo zapravo imali. Kroz sam događaj smo organizirali jednu stvar koji se zvao gradski kafelić, gdje su opet predstavnici grada i gradskih službi došli, sjeli i razgovarali s građanima o gorućim temama i zapravo počeli smo ih senzibilizirati upravo za tematiku zatvaranja određenih ulica za promet, a otvaranje ulica za ljude. Predivno je bilo, svi su uživali, međutim mi nismo htjeli stati na tome jer smo rekli što, kad zatvorimo tu ulicu opet ćemo se vratiti na ono staro, vratit će se vozila i mi smo je zatvorili na 48 sati i to je to. I tu se rodila ideja o parkletu. Znači, parklet zapravo po svojoj definiciji predstavlja nekakvu improviziranu zelenu površinu koja se s kolnika širi, koja se sa pločnika proširuje na kolnik i zauzima, odnosno oduzima parkirna mjesta vozilima, a stvara više prostora za ljude.
Upravo u gradskim četvrtima gdje, koje su zagušene prometom, parkleti ispunjavaju one dvije važne funkcije, a to je da pozivaju ljude na druženje i da predstavljaju jedan javni prostor koji je dostupan svima. Nakon 3 postupka javne nabave, nakon dogovora s konzervatorima, budući da se nalazimo u zaštićenoj zoni, nakon jako, jako puno truda i muke, u Zagrebačkoj ulici se dogodilo ovo. Mi smo znači u 11. mjesecu kao prvi grad u Hrvatskoj otvorili prvi parklet koji je znači projektiran na način da je pristupačan i osobama sa invaliditetom. I na neki način umjesto 3 parkirna mjesta koja su prije zauzimala vozila, mi sada imamo jednu vrlo pitomu strukturu. Mislim, biljke su u stagnaciji jer 11. mjesec pa one spavaju, nismo mogli baš dočarati to zelenilo, ali to će sada biti puno drukčija priča. I jednostavno početak te Zagrebačke ulice smo željeli promijeniti. Željeli smo ostaviti trajni podsjetnik da ta ulica može biti nešto drugo. Ovo su fotografije koje dobivamo znači, od teta iz vrtića kada se šeću. Onda se djeca tamo zaustave, sjednu, proborave, uživaju i zapravo stvaraju nekakve nove navike i stvara se nekakav preduvjet da ta ulica jednom sutra bude nešto drugo. Kada vidimo ono što smo projektirali i kada gledamo ono što sada imamo na terenu, možemo definitivno zaključiti da parkleti potiču transformaciju ulica i prostora koji su uzurpirani i zagušeni prometom i automobilima, facilitiraju transformaciju prostora koji su inače namijenjeni parkiralištima da postanu površine za aktivnosti i za druženje. Naravno osiguravaju i prostor za bicikle, odnosno potiču naše stanovnike za dolazak u grad biciklom umjesto vozilom. Predstavljaju jednu aktivnost koja će se razvijati u smjeru uvođenja koncepta zajedničkog prostora za prvenstveno pješake, a zatim za bicikliste, javni prijevoz te određene vrste motornih vozila. Potiču pozitivne promjene u staljenim obrascima ponašanja i ono što je možda indirektno, ali najvažnije, da zapravo dugoročno utječu na postizanje ciljeva europske energetske politike po pitanju smanjenja emisija CO2. I zaključno, ono što svi možemo reći je da zapravo gradske ulice i trgovi su mnogo više od prostora koji služe mobilnosti, odnosno sredstava kojima se služimo kako bismo od jedne točke došli do druge. Ono što je naša zadaća, a što sam prije ovdje i čula, je zapravo da ih moramo aktivirati, facilitirati pristup za pješake i bicikliste i provesti programe koji potiču participativno djelovanje građana. Gradske ulice su prvenstveno javni prostori, oni moraju i mogu obogatiti socijalno, društveno i gospodarsko tkivo zajednice i vrlo su moćan alat kako u edukaciji, tako i u postizanju ciljeva europske energetske politike. Na gradovima je zapravo da shvate da je njihova ključna uloga u postizanju, odnosno implementaciji postupaka ublažavanja i prilagodbe klimatskim promjenama i svi novi projekti koji se događaju na njihovim područjima moraju se time voditi jer isključivo ustrajna i trajna edukacija može rezultirati promjenama u percepciji građana te promjenama u ustaljenim obrascima ponašanja. I samim zaključkom održiva urbana mobilnost mora postati jednom od ključnih tema održivih politika. I onako za kraj, if you can change the street, you can change the world. Mi smo krenuli sa jednom malom ulicom, ali evo nadam se da nećemo tu stati. Ako imate bilo kakvih pitanja, slobodno. Hvala vam lijepa na pažnji. Zahvaljujem se Gordani na zaista na interesantnoj prezentaciji. Vjerujem da će se dogoditi leptire efekt kako samo gradu Poreču i na druge ulice, tako i na ostale gradove. Da li ima kakvih pitanja iz publike? Može Aljaš. Najbrži prst, Lidija, zakasnila se. Hvala. Super projekt. Samo jedno pitanje. Gordana, imamo pitanje. Brži prst, ali... distanca. Samo pitanje, meni je asocijacija, super projekt, ali asocijacija mi je kad ideš u takvu investiciju, izgleda kao da je permanentna i moj osjećaj je da to produžava put do krajnjeg rješenja koje je redizajn ove ulice i zatvaranje za promet.
Meni su bliže ona rješenja koje izgledaju ono testna u smislu kraćeg vremena kao proba i ona, onda za godinu, dve radi se transformacija. Kako je vaše mišljenje oko toga? Slažem se, međutim, mi smo ovdje, kao što sam rekla, otvorili smo Pandorinu kutiju i budući da je ovo ulica koja je zapravo jedina komunikacija sada u starogradsku jezgru, mi smo krenuli u jedan postupak kompletnog promišljanja kako ostaviti mogućnost da grad ostane funkcionalan, što uključuje znači jedan onaj trg na kojem se prikazao onaj film koji mora biti obuhvaćen u cijeli taj postupak transformacije i to je nešto što se sigurno neće dogoditi kroz idućih godinu, dvije. A željeli smo znači ostaviti, ovo je montažna konstrukcija i ona se može razmontirati i maknuti, ali željeli smo ostaviti građanima podsjetnik da se tu nešto pozitivno dogodilo i da ih podsjeti upravo na ta dva dana kada je ta ulica bila zatvorena. Plan je da se kroz iduće vremensko razdoblje na još nekoliko lokacija u gradu dogode takvi parkleti, koji će onda zapravo imati više edukativnu komponentu, a naravno da nam predstoji promišljanje ono dubinsko kako cijelu tu ulicu zatvoriti i stvarno napraviti nekakvu transformaciju koja će onda biti ovo što ste vi rekli dugoročna i sustavna. Ali evo sad fizički jednostavno nismo mogli u tako kratkom vremenu sve to napraviti. Hvala. Lijepi pozdrav svima, Uravić Mateo, Ernst & Young savjetovanje. Htio bih kao prvo pohvaliti samu inicijativu i projekt ovoga. Mislim da je jedan jako, jako dobar primjer gdje se generalno sa malo novaca može napraviti jako puno i vjerujem da su pozitivni učinci samih ovakvih promjena uličnih, ako ne jednaki i puno veći nego neki veći infrastrukturni projekti koji koštaju puno više. Ono što mene generalno zanima, vidim da se krenulo u jako dobrom smjeru što se dva dana je bila ulica zatvorena. Prvo me zanima kako ste uspjeli adresirati prijevoznu potražnju ta dva dana, znači gdje je, ajmo reći, potražnja bila onda izmještena na području grada i zašto kad ste već krenuli u tako dobrom smjeru možda niste išli do kraja pa generalno zatvorili, možda proširili tipa na tri dana zatvaranja ili zatvorili skroz, pa evo, to me generalno zanima. Hvala. Evo odgovor i prije. Zatvorili smo na dva dana iz razloga što nismo znali uopće što očekivati, pa smo onda rekli ajde dva dana ko živ ko mrtav, kako bude, bude, 48 sati ćemo izdržati, pa šta bude, bude. Dugoročno odgovor je isti kao i ovdje, nismo je mogli zatvoriti jer moramo riješiti nekakve komunikacijske probleme koji se nastavljaju na tu ulicu upravo iz razloga njenog značaja i važnosti. Za vrijeme zatvorenosti ulice, znači organizirali smo da je dostava, odnosno ključna dostava je išla ujutro do 11 sati, dopustili smo jer ne postoji mogućnost tako da se ona odradi, a promet se organizirao svim mogućim okolnim pravcima koji su bili dostupni. Iako, evo, ono što moram naglasiti i moram, mislim, ne mogu ni sama sebi doći i mi smo u čuđenju koliko je to bilo dobro primljeno od strane građana i mislim da upravo iz tog razloga nismo ni imali toliko problema po pitanju prometne komunikacije za vrijeme zatvorenosti ulice. To je bio vikend, nije toliko opterećena gradska jezgra, ali zaista ono, ja mislim da je bila jedna osoba koja je samo nešto ono prigovorila u smislu u prolazu kao baš ste morali to zatvoriti ili tako nešto, ali sve drugo, evo, zaista ono, u šoku smo, pozitivni komentari i pozitivne emocije od strane građana. Hvala. Evo, dobar dan svima. Lana Lisec, Grad Zagreb, Gradski ured za kulturu, međugradsku međunarodnu suradnju. Moram pohvaliti ovu ideju, jako mi se dopada ova ideja parkleta i samo tri pitanja. Vi ste, znači, iz grada Poreča. Zanima me, znači, kako je grad Poreč dao suglasnost na korištenje, znači, javne površine za postavljanje takve jedne instalacije. Zanima me na koliko dugo i kakve sadržaje vi tamo dozvoljavate na tom parkletu? Da li ima nekih ograničenja ili je to proizvoljno?
Pa znači, budući da su parkirališta u vlasništvu grada, grad ne mora sam sebi dati nikakvu suglasnost za svoju površinu. Na parkletu nisu dozvoljeni nikakvi sadržaji, to je dostupan, on je dostupan svima, znači svatko ko prolazi kroz ulicu se može zaustaviti i može na njemu boraviti. Naravno, u ulici ima kafića, neće se dopustiti da ti kafići koriste to kao svoju terasu ili sve one primisli koje se mogu izroditi. Znači, to je čisto prostor na kojem netko može sjesti, odmoriti se bez ikakvih ograničenja, odnosno zavezati svoju biciklu. Ako dođe, vidjeli ste ono proširenje, ostaviti tamo na sigurnom bicikl i to je to. Ništa, ništa više. Trajno. Dobar dan, ja sam Robert Kakariđi, inače bavim se održivim razvojem i ekotehnologijom. Ovo je izvrsna inicijativa koju svakako treba pohvaliti i ona je odlična za stvaranje jedne senzibilnosti građana za slične projekte. Ono o čemu treba razmišljati, a to je o jednom integriranom razvoju naselja u koja vozila cijele godine ne ulaze. Prošao sam takva naselja jednom istraživanju za National Geographic u Njemačkoj, Danskoj, Švedskoj i zanimljivo je da ljudi se vrlo rado, i to kada se unaprijed planiraju takva naselja, odluče imati naselja gdje nema ulaska vozila u samo naselje. Recimo, jedan od svjetskih primjera je Hammarbystad u Stockholmu, koji je pretvoren iz jedne brownfield lokacije zagađene teškim metalima u trenutno najpoželjnije mjesto za život mladih obitelji u Stockholmu. Važno je zapravo da se sve gradske službe, planeri nađu na početku planiranja takve zone, a ovakva senzibilizacija građana pomaže tome da ljudi doista žele živjeti u takvim naseljima, a zanimljivo je recimo onda i koriste usluge carpoolinga, car sharinga, električnih automobila, zapravo se onda ti građani unutar tih naselja i udružuju i u drugim oblicima održivog razvoja. Slažem se i mi smo bili promišljali, odnosno još se uvijek rukovodimo idejom da bi jedno sutra bilo jako dobro uže gradsko središte zatvoriti za promet automobila. Međutim, grad Poreč je grad koji ima 17.000 stanovnika. Vidjeli ste koju površinu pokrivamo. Pod našu upravu spada 53 naselja i mi smo grad koji nema sustav javnog gradskog prijevoza. Znači, na neki način ljudi su osuđeni na svoja vozila jer do evo 12. mjeseca prošle godine, kada smo putem jednog evropskog projekta, opet kao prvi grad u Hrvatskoj, uveli jedan pilot projekt javnog gradskog prijevoza sa električnim mini autobusom koji može voziti 20 putnika, jednostavno nije postojala mogućnost kako da ljudi dođu u grad. I to je nešto što mi moramo za sada još ono staviti kočnicu na to, iako to je budućnost, ali nismo trenutno u situaciji da ljude ostavimo, jer nemaju alternativu. Znači, ne možemo ih ostaviti ono reći, nećete doći s autom u grad, ili ono ostavite auto na nekom prigradskom parkiralištu, a onda lijepo se prošećite 1-2 km do centra, jer jednostavno ne postoji mogućnost. Ali evo kažem, 3 mjeseca prometovanja električnog mini autobusa koji pokriva nekakvih 60% naselja gdje živi većina stanovnika grada Poreča. Vrlo pozitivan feedback i u tom smjeru definitivno planiramo ići. Hvala. Evo, imamo još jedno pitanje. Predstavnik sindikata biciklista, prije nego krenemo na iduću prezentaciju. Biću brz, da ne dužim. Okay. Da, evo, Janko Večerini, sindikata biciklista. Trebao sam i biti na tom držati predavanje, baš na vašem festivalu, da je kiša bila, pa se, eto, nažalost, se odgodilo.
Htio sam prvo reći super, dakle, stvarno mi je začuđujuće da ne bilo negativnih komentara od građana, jer inače se građani bune. I inače se u svrhu toga recimo napravi u dosta europskih gradova da se to ciklički ponavlja, pa me zanima zašto niste na to ili da vam to nije palo na pamet, pa evo ideja da se recimo ciklički svaku nedjelju, svaku prvu nedjelju u mjesecu, da ljudi znaju da je ta ulica zatvorena i tad je najmanja potražnja prometa, tada ljudi onda znaju kako se organizirati jer je ciklički i onda se ljudi naviknu na to da svaku prvu nedjelju u mjesecu ta ulica se događa ona predivne stvari koje ste pokazali na slici. I samo bi još jedan komentar imao. Grad Zagreb već ima dva parkleta već godinama. Jedan kod ljetnog kina Tuškanca, drugi kod džamije ispred kuće arhitekture Oris. I eto, to je to. Električni busić mislim da isto Koprivnica ima. Evo, čisto malo detalj. Hvala, evo još jedan. Aha, pardon. Možda. Ok, može, može. Opet se vraćamo znači na ono da je to najvažnija ulica i za sada ne možemo zatvarati tako često. Ono što je zapravo ideja da treći vikend u 9. mjesecu kada se u svijetu održava Parking Day, odnosno obilježava Parking Day, da se ulica zatvara znači na 2 dana. I dok se ne riješe znači ove druga pitanja komunikacije prometne na području grada, to će ostati u tom režimu, a naravno kada se riješi ovo drugo, onda će se ići prema trajnom zatvaranju. Žao mi je da niste došli u Poreč, kiša je padala, ali drugi vikend ste vidjeli da smo imali sunce. Prvi parklet, da, googlala sam Zagreb, međutim nisu pravi parkleti, jer nisu osmišljeni, znači ima definicija šta je parklet, ono je samo bila urbana oprema i definirana je ovo kod Tuškanca i kod džamije kao urbana oprema koja je postavljena u tom kontekstu. A treće pitanje je bilo vezano uz Koprivnicu. Koprivnica ima sustav javnog gradskog prijevoza, mi nismo imali ništa. Tako da evo, mi smo uveli sustav javnog gradskog prijevoza sa električnim busom. Hvala. Ok, hvala. Bilo je neko pitanje, ali ga sad ne vidim više ruke u zraku. Pretpostavljam da je to bilo usmjereno na samo parkiralište i dodjelo samog parkirnog mjesta za neku drugu namjenu, odnosno kompletne politike parkiranja, ali to možemo naknadno bilateralno raspraviti. Evo, imamo sad iduću prezentaciju iz Rijeke, ona će biti online, pa pozivam Nenada Antolovića da nam prezentira projekte Smart City Rijeke. Hvala. Pozdrav svima, nadam se da se čujemo. Ja ću sad prošerat prezentaciju, nadam se da je vidite. Ok, kako nema reakcija, pretpostavljam da vidite svi prezentaciju. Evo, pozdrav svima. Žao mi je što nisam mogao doći u Zagreb. Evo, najviše žalim čak radi ovog sljedećeg dijela vašeg programa. Gospodine Nenad, jel se čujemo? Čujemo se. Čujemo se. Vi mene ne čujete? Čini mi se da imamo možda nekih manjih tehničkih poteškoća s miksetom. Ne čujete sad? Je li imamo rješenje? Možda da za to vrijeme pokrenemo drugu prezentaciju, pa kad se riješi tehnički problemi, vratimo se gospodinu Nenadu u Rijeku. Jer imamo rješenje? Ne, ok, idemo sa idućom prezentacijom. Pozivam gospodina Aleša Klinca iz grada Maribora. Grada koji je 2015. osvojio plan održive. Nenad se spojio. Rekao je da nas čuje i vidi, ali mi njega ne vidimo zbog zvuka koji treba tamo povezati i omogućiti.
tamo se dogodila greška na mikseti da bi mogli čuti zvuk sa Zooma. Dok to ne riješimo, onda bismo zamolili gospodina Nenada da nas malo pričeka, pa da idemo s prezentacijom uživo. Ok, onda... Ok, onda idemo ipak sa gradom Mariborom. Dakle, spomenuo sam 2015. Maribor je usvojio plan održive urbane mobilnosti, a gospodin Aleš će nam predstaviti transformaciju flote javnog prijevoza putnika u Mariboru, odnosno elektrifikaciji istoga. Aleš. Lijep pozdrav svima. Moje ime je Aleš Klinc i dolazim iz Maribora, iz Slovenije. Danas ću vam ukratko predstaviti aktivnosti na području električke mobilnosti u našem gradu s naglaskom na iskustvo koje smo u zadnjih 5 godina stekli na području električkih autobusa u gradskom putničkom prometu. Također se želim unaprijed ispričati zbog ne baš potpuno ispravnog izgovora riječi na vašem jeziku, no nadam se da ćemo se ipak razumjeti. Radimo u općini Maribor gdje pokrivam područje održive mobilnosti, javnog gradskog prevoza i druga ulaganja vezana na preuređivanje javnog prostora za održivu mobilnost, kao što su izgradnje biciklističkih staza, punionica za e-vozila, kupnja autobusa, preuređivanje grada u takozvane shared space zone. Maribor je drugi najveći grad u Sloveniji, ima oko 110 tisuća stanovnika, a ujedno je i važno sveučilišno upravno središće istočne Slovenije. Kao što znate, osnova za uspostavljanje održivih oblika mobilnosti je usvajanje integrirane prometne strategije na razini urbane politike i s tim povezane regulacije gradskog prometa. Maribor je u godini 2015 usvojio SAMP, što je bila prva osnova za poboljšanje na području upravljanja prometom na način da pješaci, biciklisti i putnici u autobusu imaju prednost nad automobilom. Akcijskim planom je bilo predvideno smanjenje prometnih emisija za 3%. Ovdje su neke informacije o broju autobusa prikazane na ovom slajdu. Kao što već spomenuto, 2014. i nadalje započeli smo intenzivnu promjenu voznog parka, gdje smo od 11 godine prosječne starosti prešli na nešto manje od 6 godina prosječne starosti u 2018. Danas u floti imamo 26% CNG autobusa, ostalo je zastupljeno dizelskim autobusima, imamo jedan hibrid i 3 mini električka vozila za vožnju na poziv u samom centru grada. Većina tih vozila koje imamo ima ekološki standard Euro 5 i više. Imamo i prilično dobro razvijenu mrežu punionica za e-automobile u gradu. Ukupno imamo na području grada 56 punionica, u Sloveniji je 180. Ove godine instaliramo još 23 nove stanice za punjenje. Grad ima također 6 hitrih punionica za Teslu. Grad također već 3 godine upravlja sustavom najma električkih vozila Avantcar prema sustavu Carsharing, koji također ima svoje stanice za punjenje vozila. No pa ako se usredotočimo na napore Maribora na uvođenju električkih autobusa, oni datiraju na 2014. godinu kada smo se pridružili projektu Elliptic. U 2019. godine pridružili smo se i projektu Efficiency, gdje smo na temelju dobrih rezultata i naše ozbiljne namjere da uvedemo e-vozila u gradski prijevoz dobili i EU
potpore za brzo električku stanicu za punjanje e-autobusa u iznosu 150.000 eura. Iz projekta Elliptic stekli smo važna iskustva na primjerima dobre prakse iz najvećih gradova Europe kao koji su se u to vrijeme već bavili e-vozilima u gradskom prijevozu. S partnerom iz Slovenije, sveučilištem Maribor, napravili smo studiju elektrifikacije linije broj 6, koja je jedna od najčešćih i najpunijih linija u našem gradu, a povezuje središte grada s turističkom centrom Mariborsko Pohorje i gondolom. Za potrebe studije testirali smo različite vrste vozila, od hibridnih i do 100% električkih vozila. Na sliki je Iveco Urban Wave Full Hybrid autobus koji je u biti električki autobus koji je energiju za pogon crpi iz baterije koje pokreće dizelski motor. Govorimo o takozvanom serijskom hibridu. Potrošnja ovog vozila je 25% manja od potrošnje klasičnog dizelskog autobusa, ali je problem još visoka cijena vozila oko 430.000 eura. Nadalje, u godinama 17 i 19 testirali smo nekoliko električkih autobusa od Solarisa, Mercedesa, MAN-a i domaće marke TAM Europe s prototipom Vero. Opći nalaz je bio da su sva vozila potrošila energiju koja se kretala med 1,1 do 1,4 kWh po kilometru. Onda smo u 2018 pružili jedan tender i sami saznali da bistvu tržište u Europi još nije dovoljno razvijeno kao što bi moglo biti. Tada smo naručili vozila, željeli smo naručiti ovakva vozila, elektrohibrid Volvo, ali tržište tada nije uspjelo ponuditi ni jedne ponude. Tako je tender propao. Zato smo pristupili novom projektu Efficiency, gdje smo rekli da treba našu priču pružiti dalje i tako smo u sklopu projekta Efficiency planirali elektrifikaciju linije broj 6, gdje smo željeli uvoditi 5 električkih autobusa koji će voziti ovom linijom. Punjenje bi se radilo povremeno kao takozvani opportunity charging, gdje imamo jednostavno za brzo punjenje na početnoj i jedno na završnoj točki linije. Sve to naravno također moralo biti dokazano i potkrepljeno studijama. U ovom projektu smo planirali uvesti multimodalnu punionicu između infrastrukture žičare, koju vidite na sliki desno, i gradskih autobusa i na konačnoj stanici linije broj 6 na autobusnom kolodvoru, gdje također linija broj 6 počne i završava svoj radni krug. Ovdje je trasa linije. Prvotni planovi trebali biti provoditi testna faza pilot projekta u 2020. Ali zbog COVID-a kao izrade novih neovisnih studija i koncepata za punjenje i kapacitet baterije na autobusima, stvar je bila malo odgođena. Kao što znate, znamo nekoliko načina punjenja autobusa. Imamo s pantografom, gdje je pantograf na punionici i s pantografom na kojem je pantograf u autobusu ili na autobusu. S obzirom na različite tehnologije dostupne na tržištu i mogućnosti punjenja, predlaže se tehnologija brzog punjenja s invertnim pantografom, pantodown, zbog toga jer smo saznali da su ukupni troškovi infrastrukture mogu biti niži kada se koriste za punjenje više autobusa, ne samo za jednog. Električke autobuse automatski povezuje sa stanicom za punjenje, nema kabla. Manja su ulaganja u opremu. Na liniji 6 su nam potrebna samo dva pantografa za 5 autobusa. Manja je potrošnja e-autobusa
zbog manje težine. Težina pantografa nam je oko 60 kila i kontaktnih sanki 7 kila. Ima i manju buku. Pantograf na sabirnici uzrokuje buku zbog pokretnih dijelova. Znamo i to da se trasa linije 6 neće dugoročno značajno promijeniti, zato mjesto pantografa bit će dugoročno korisno. Govorimo o kolodvoru i o spenjači. I ugotovili smo da ako bi došlo do kvara jednog pantografa, autobus se može puniti i na drugom pantografu, na primjer na autobusnom kolodvoru gdje je tudi moć punjenja veća. Na ovom slajdu ima još nekih tehničkih podataka za punionicu sa pantografom Pantodown s kontaktnim sankama na krovu autobusa. Cijena takve punionice znamo da je doista veća nego u slučaju da se odlučite za sporo punjenje, no potrebno je uzeti u obzir da u jednoj punionici možete napuniti nekoliko autobusa u vrlo kratkom vremenu, oko 4 do 6 minuta, a autobus može imati manje baterije na razini oko 100 kWh, nego kad se radi za autobus sa velikim kapacitetom baterija oko 250 kWh. Za punjenje u depoju predviđeno imamo da punjenje se kablom plug-in, gdje su nam razlike uglavnom u vremenu punjenja i u nižoj cijeni punionice. Ali to je za vrijeme kad autobus ne radi posve u redu. Mi imamo u planu u početku instalirati 4 plug-in punionice za naš depo. Znamo da možemo puniti u depo i sa pantografom. Tako je studija koju smo radili utvrdila glavne razlike između noćnog i povremenog punjenja, razliku između troškova, sporog i brzog punjenja itd. Tako je napravljena opsežna studija s posebnim simulacijama, uzimajući u obzir topografiju linije, autobusnih stajališta, vrijeme zaustavljanja na stajalištu, vrijeme vožnje od točke A do točke B, duljina linije itd. Putnici u autobusu, isto vremenski uvjeti, klimatizacija, ako imamo uključeno i grijanje, onda gužve u prometu simulirani su isto tijekom špice. Uglavnom, složena istraživanja. Kako bi se osigurali vozni red i radni uvjeti, dnevni prosječni autobus na relaciji linije 6 pređe oko 250 km. Autobusi se ne mijenjaju na rutama, sve to je bilo kao start. Utvrđeno je da samo polagano noćno punjenje za ovu rutu nije najpovoljnije, jer bi bila potrebna kupnja dodatnih autobusa za osiguravanje reda vožnje. Znamo da su prikladne za trenutačno, za noćno punjenje samo tiste rute i na tistim autobusima koji putuju do 150 km dnevno. To znamo iz projekta Elliptic, Zeus itd. Ili se koriste manji autobusi do 8 metara. Ekonomski se ulaganje u stanice za brzo punjenje isplati kad se na njih napuni što veći broj autobusa ili električkih vozila. Tako je bio rezultat studija u ulaganju u kupnju 5 električkih autobusa na liniji broj 6 s frekvencijom od 10 minuta. Zaključak je bio da smo odabrali koncept baterija od 100 kWh i punjači oko 200 kW. Konačno danas, podaci o tome gdje smo danas u e-mobilnosti u gradskom prijevozu. Trenutno imamo u upotrebi 3 električka vozila koja se koriste isključivo za vožnju u centru grada. Mogu ih koristiti svi građani, turisti i studenti. Mi ga zovemo majster, u Ljubljani se zove kavalir. Ova vozila vas besplatno vodi od točke A do točke B uz prethodni poziv i najave, vozi u samom gradu u pješačkoj zoni. Što se tiče potpune elektrifikacije gradskog prijevoza, uspjeli smo pokrenuti javnu nabavu iz projekta Efficiency, iz provođenog istraživanja. Javnu nabavu za u početku najprije samo 2 električkih autobusa
Iveco EV dužine 12 metara smo pokrenuli i ovim danima zaključavamo. Ti autobusi će biti namijenjeni liniji broj 6. Tender smo pokrenuli oktobra prošle godine. No eto, i taj dio narudžbe baš u ovim danima zaključavamo, te se pripremamo na doček tih autobusa koji bi mogli početi voziti u maju ove godine. Još smo naručili dva taka vozila, tako ćemo ih početku druge godine imati 4. Trenutačno zaključavamo također radove iz javnog ugovora iz projekta Efficiency za kupnju 2 brzih punionica s pantografom. Prva je već postavljena na glavnom autobusnom kolodvoru, ukupne snage 300 kW, gdje imamo plan da nam se posle instaliranja i širenja flote e-buseva doda još jedan pantograf. Druga punionica s pantografom već također stoji na lokaciji Povorske vzpenjače, snage od 150 kW. Ovo je isto i konačna stanica linije 6, gdje je prema izračunima predviđeno punjenje od 3 do 5 minuta. Tu je još nekoliko fotografija. Punionica je marke ABB. Eto, i na kraju još najnoviji podatki oko plana nabave za ovu godinu i sljedeću. Već smo pokrenuli javni tender za kupnju 4 e-šatla koji će voziti po dijelovima grada koji je zatvoren za promet i gdje smo prije zatvaranja i obnove imali ukupno 9 linija gradskog prijevoza. Na ovoj sliki govorim o glavnom trgu u Mariboru. Sve to u cilju da javni prijevoz približimo našim građanima. Evo, takav e-šatl vozit će uskoro baš u ovoj godini i u samoj mjesnoj jezgri. Tako, dobrodošli u Maribor da bi si možda na koji od sljedećih posjeta Civineta i u Mariboru mogli pogledati potpuno elektrifikaciju gradskog prevoza u Mariboru. Hvala. Zahvaljujem gradu Mariboru na odličnom primjeru elektrifikacije javnog prijevoza. Vjerujem da će taj primjer slijediti i drugi gradovi. S obzirom da izlazimo lagano iz vremenskog okvira, nastavit ćemo sa odmah idućom prezentacijom sa gradom Rijekom. Vjerujem da je sve u redu sa... Čujemo li se? Pozdrav! Ok, evo, Nenada, izvolite. Odlično. Pozdrav svima, samo da stavim share screen. Nadam se da vidite. Vidi se. Ok, odlično. Evo, pozdrav svima, žao mi je što se nisam mogao pridružiti ovo ovako offline. Ono sam zavidan što se kasnije iće na ovu žičaru, baš se čini jako, jako zanimljivo. Hvala svima na pozivu i evo sretni smo što smo odnedavno dio ove mreže i hvala vam na prilici da se odmah i predstavimo na ovom sastanku mreže. Kroz prezentaciju ću kratko predstaviti naš projekt Centar kompetencije za pametne gradove sa posebnim naglaskom naravno na temu i ovo čime se bavi mreža, dakle sa naglaskom na rješenja za čisti promet. Pa evo prije svega možda da započnemo sa nekakvom definicijom pametnog grada. Dakle, postoje bezbrojne definicije, ali na neki način bi se moglo kazati kako pametan grad nudi jedan sustavni, inovativni pristup razvoju grada, njegovim resursima, procesima i uslugama uz pomoć novih tehnologija. A sve to kao posljedicu ima prije svega pametnije donošenje odluka, povećanu efikasnost, participaciju građana u donošenju odluka, suradnju između različitih dionika od javnog sektora, privatnog sektora, znanstveno-istraživačkih ustanova i naravno na kraju je tu bitno i podizanje kvalitete života. Na neki način svaki pametan grad želi riješiti izazove s kojima se nosi pojedini grad, tako da smo mi u Rijeci definirali te neke izazove koje bi se trebalo riješiti. Možda neki drugi grad bi
u promišljanju oko pametnog grada i svega onog što bi trebalo biti prioritetno za taj grad, možda pronašao i neke druge fokuse. No vjerujem da bi svakom pametnom gradu u fokusu trebao biti promet. I tako smo i mi stavili promet u čak dva podprojekta unutar projekta Centra kompetencija za pametne grade. Samo se ispričavam, gospodine Nena, da li možete podijeliti screen da se da i mi pratimo ovdje slajdove? Evo, tu je na jednom još uvijek na početku. Zanimljivo, ok. I mi vidimo samo na online, vidimo samo prvi slajd. Samo prvi slajd vidimo. Da. A dija projekciju samo možete uključiti. Uključeno mi je. Da, ali nema uključeno. Samo sekundu. Ćemo ponova. Vidite. Vidi se ekran vaš, samo pokušajte dijaprojekciju pokrenuti. Da, ali kad stavim dijaprojekciju, očito se nešto ajmo bolje ovako. Vidite ovako? Vidimo i tako, možete tako. Ajmo ovako, čisto možete. Zlu ne trebalo. Ok, znači čisto oko samog projekta, informativno, dakle, sam projekt je rezultat zajedničke prijave i razrade 6 istraživačko-razvojnih projekata od strane 20 partnera. Radi se o pozivu podrška razvoju centara kompetencija u okviru operativnog programa Konkurentnost i kohezija. Ovdje su navedeni iznos i vrijednost projekta. Ono što je bitno napomenuti da projekt zapravo podrazumijeva partnerstvo u inovacijskom klasteru koji povezuje gospodarske subjekte i istraživačke institucije, dakle na projektima istraživanja i razvoja. Ukratko, među tih 20 partnera imamo velike tehnološke kompanije poput Hrvatskog Telekoma, Ericssona, Nikole Tesle, manje ili srednje firme, gotovo startup, poslovne subjekte iz Rijeke, tu su i znanstvene istraživačke ustanove sveučilišta u Rijeci, a raduje nas i prisutnost komunalnih i trgovačkih društava osnovanih od grada. Partneri će, ono što je bitno, razviti čak 36 proizvoda sa značajnim tržišnim potencijalom. I ono što je isto tako jako važno naglasiti, da sam projekt koji traje do 1.3.2023. podrazumijeva pripremu tih svih proizvoda i usluga do razine spremnosti za komercijalizaciju. Još malo oko brojaka, u ovim teškim okolnostima i nakon i tijekom pandemije uspjeli smo osigurati 50 novih radnih mjesta, što nas raduje jer smo kompetentni na neki način zadržali u gradu Rijeci. Kad smo kod grada Rijeke, isto tako moramo takako naglasiti da je Smart 3, dakle korisnik cijelog projekta, osnovan od strane grada Rijeke. Sada ću u kratkim crtama predstaviti ovih 6 podprojekata. Kako sam spomenuo na samom početku prezentacije, ukupno 2 se bave prometom, tako da ćemo se naravno fokusirati na njih. Smart City 4DII se bavi zapravo komunalnom infrastrukturom. Ono što je zanimljivo kod ovog podprojekta da ne postoji ovakav cjeloviti način prikupljanja podataka vezanih uz komunalnu infrastrukturu, čak i globalno, već postoje samo nekakvi dijelovi rješenja. Unutar samog podprojekta 4DII su Ericsson, Nikola Tesla, firma 3D Cable, Alarma Automatika, Energetski institut Požar, vodovod i kanalizacija te Energo. A ono što je zanimljivo, recimo, je tu i inovativno, je taj sustav za automatsku obradu i prepoznavanje podzemne infrastrukture na osnovu radarstva. Energy and Environment ima tu ekološku komponentu. Evo, izdvojit ću dva ili tri proizvoda koja nastaju unutar Energy and Environmenta. Tu se svakako ističe Smart Ways kojeg razvija naš partner Hrvatski Telekom, koji radi se o učinkovitijem i pametnijem gospodarenju otpadom. Elektrokovina Plus pak razvija takozvani pametnu rasvjetu.
koje podrazumijeva upravljanje javnom rasvjetom i naravno planiranje energetske učinkovitosti. Danas smo slušali govornika i govornicu iz Apsolona. Apsolon je isto tako partner unutar CECOM-a i Apsolon ovdje razvija KPI evaluator koji prati ključne pokazatelje pojedinih grana. Nadalje imamo Living koji na neki način direktno povezuje pametan grad sa građanima i posjetiteljima. Tu imamo cijeli niz usluga sa snažnim turističkim potencijalom te Modesti koji je zapravo na neki način suport za preostale podprojekte s obzirom da skuplja određene podatke i onda uz pomoć tih podataka daje nekakav temelj za bolje donošenje odluka. Evo, kao ilustracija i uvod u idući projekt, odnosno onaj prvi koji se bave prometom, dakle, Hrvatski Telekom će ovdje osigurati određene podatke iz mobilne mreže i s obzirom na te podatke iz mobilne mreže moći će se vršiti optimizacija prometne mreže pametnim usmjeravanjem. Pa idemo sada na Connected Traffic. Dakle, Connected Traffic nudi jedno cjelovito rješenje koje omogućuje pametnije donošenje odluka u sferi prometa i naravno kao posljedicu i povećanje sigurnosti. Kao što sam istaknuo, dakle, zahvaljujući Modestiju, podaci dolaze sa senzora, kamera ili sličnih izvora podataka i to sve nudi mogućnost za pametnije donošenje odluka. Dakle, cjelokupni Connected Traffic je zapravo utemeljen na ideji da taj jedan napredni informacijsko-komunikacijski sustav služi kao podrška odlučivanju te u samom upravljanju urbanom mobilnošću. Kad smo evo kod ovdje tih navedenih pet proizvoda koji nastaju u sklopu Connected Traffica, tu bih istaknuo svakako platformu za agregaciju podataka. Dakle, platforma će razmjenjivati informacije o prometu i sigurnosti, različite meteo i ekološke informacije i informacije vezane uz javni promet i to će svakako biti temelj za bolje odlučivanje i određene procedure u podršku odlučivanju. Isto tako je inovativno cjelokupnom ovom Connected Trafficu da se povezuje analitika velikih podataka i njihova uporaba u realnom vremenu za upravljanje prometnim tokom. Idemo dalje. Idući podprojekt, evo, posljednji, je Surinmo, koji je zapravo ima, recimo, snažniju zeleniji predznak u usporedbi sa Connected Trafficom i Surinmo unutar sebe ima sve ukupno tri proizvoda koja se razvijaju. Zapravo Surinmo je odličan i mislim da je ovo odlična nadogradnja na ovo što je gospodin iz Maribora razgovarao oko elektromobilnosti. Dakle, tri proizvoda su e-roaming platforma koju razvija Hrvatski Telekom, dakle, koja podrazumijeva platformu s jasno definiranim lokacijama za punjenje, uz real-time naznaku dostupnosti s mogućnostima i rezervacije. Primjerice, već je kad od Slovenije, već je odraženo povezivanje HT-a sa slovenskim operatorima i na taj način korisnici punionica od Hrvatskog Telekoma se mogu puniti na gotovo 300 punionica u Sloveniji i naravno Slovenci kada dolaze u Hrvatsku to mogu činiti na HT-ovim punionicama. S druge strane, e-znakovi i e-raskrižja su energetski neovisni proizvodi. E-znakovi imaju u sebi senzore i ono što je zanimljivo, koriste tu tehnologiju e-tinte. E-raskrižja isto tako uz senzore će pratiti, znači zahvaljujući senzorima, pratiti i klasificirati promet te povećavati sigurnost. Evo i čisto recimo zaključno vezano uz Surinmo, jako je važna elektromobilnost, evo opet ću se pozvati na prethodno izlaganje i tu Surinmo, posebice Hrvatski Telekom, radi puno na populariziranju elektromobilnosti što za privatne i što za ostale
korisnike. Tu bih svakako izdvojio izrađenu prometnu energetsku analizu na podlogama KD Autotrole. KD Autotrole je gradski javni prijevoz u Rijeci. Oni su kroz tu analizu dali sve, recimo, preduvjete za energetsku tranziciju operatora javnog gradskog prijevoza i urbanog zapravo prometa Rijeke i dali su nekakve potpune smjernice kako bi se prešlo na, u potpunosti na elektromobilnost. Isto tako, radujemo se na neki način integraciji pametnih rješenja kroz Surinmo. I kroz iduće razdoblje mi ćemo kroz jednu mikrolokaciju testirati sva ova tri navedena rješenja koja se razvijaju kroz Surinmo i onda ćemo pratiti koliko je smanjena emisija, recimo, štetnih plinova. Evo, za kraj, znam da je ovo prilično i kompleksno, s obzirom da je projekt sam po sebi velik, tu je 36 proizvoda. Nadam se da sam vam ih uspio barem malo približiti. S obzirom na kompleksnost, svakako bih vas uputio na našu web stranicu www.smart-ri.hr za više informacija o svakom pojedinom podprojektu. Slobodno se javite isto svakako ukoliko imate pitanja. Isto tako, uputili bi vas na predstavljanja koja smo imali kroz siječanj i veljaču, gdje smo predstavili svaki od ovih šest podprojekata, tako da na našoj web stranici i snimke i prezentacije. Evo, toliko od mene ovako online. Nadam se da ste me mogli upratiti i ukoliko imate pitanja, evo. Hvala. Zahvaljujem gospodinu Antoloviću. I pljesak iz publike, vjerujem da je stigao do Rijeke. Čuo sam, hvala. Pitanja koliko vidim nema, vjerujem da će Marko. Evo, usklađenost svih rješenja sa planom održive urbane mobilnosti budućim, ukratko samo. Marko Slavolj, Fakultet prometa i znanosti. Možete li, molim vas, ponoviti pitanje? Nisam čuo. Pardon, dakle, usklađenost ovih pametnih rješenja sa planom održive urbane mobilnosti Rijeke. Pa dakle, kako smo mi zapravo kao Smart 3 osnovani od grada Rijeke i grad Rijeka stoji u potpunosti iza projekta Centra kompetencije za pametne gradove. Mi tu nastupamo na neki način i kao, hajmo reći, netko tko orijentira ono dugoročni razvoj grada Rijeke po ovim pitanjima pametnog grada. Tako da tu smo u stalnoj komunikaciji sa gradskim strukturama. Raduje nas i naravno što su i gradska komunalna i trgovačka društva i u projektu, tako da sve ovo je na neki način usuglašeno u važne strateške dokumente grada, a i ono što je bitno da rezultati CEKOM projekta će se na neki način, neki više, neki manji od proizvoda implementirati u gradu Rijeci. Naravno, grad Rijeka je suglasan sa dijelom. Evo, nadam se da sam odgovorio na pitanje. Evo, zahvaljujem se Rijeci. Sada krećemo zapravo, približavamo se lagano i kraju današnjim izlaganjima, te krećemo sa zadnjom prezentacijom, prezentacijom projekta Urbane. Danas i jučer smo dosta spominjali europske politike, dekarbonizaciju, te same ciljeve o borbi protiv klimatske neutralnosti do 2035. zapravo kad će se i prestati proizvoditi vozila sama na fosilna goriva. Ja ću vam danas evo predstaviti aktivnosti Zagreba, projekta kojeg sam član projektnog tima za praćenje i samu provedbu. Koja je pozadina svega? Dakle, instrument povezivanje Europe uočila je velike razlike u razvoju e-mobilnosti, te je tako željela potaknuti razvoj infrastrukture u manje razvijenim zemljama.
zbog kako bi se minimalizirale negativni sami učinci urbanih čvorova, poput visoke razine CO2, visoke razine onečišćenja tvari u zraku, razine buke, visoki udio privatnih vozila, sve kako bi se zapravo smanjio jaz nedostataka punionica, povećalo povezivanje sa ostalim vidovima transporta, te doprinijelo razvoj zelenog transporta i uspoticanje intermodalnih rješenja. S lijeve strane možemo vidjeti udio električnih vozila na tržištu Europske unije. Prethodno u raspravi čuli smo neki broj vozila za Hrvatsku. Podatak je za 2020. da je taj iz centra za vozila Hrvatske da je broj registriranih vozila iznosio 1300 nešto, a dok je u 2021. porastao za još 1500 vozila, dakle negdje oko 3000 vozila. Malo još informacija o samom projektu na razini konzorcija. Isti je započeo s prijavom 2017. i jedan je od prvih zapravo iz instrumenta C financirani u Republici Hrvatskoj. Samo provođenje je već trebalo završiti, ali zbog izazova s kojima smo se suočili, zatraženo je produženje od vodstva, te će on na kraju trajati do kraja ove godine. Nositelj projekta je Petrol, dok gradovi koji sudjeluju su Bratislava, Ljubljana i Zagreb, sa konačnim ciljem implementacijom na razini konzorcija 144 AC punionica te 23 DC punionica uz ukupnu vrijednost je 4.473.000 eura. Dakle, na razini neki tehnički okvir, na razini konzorcija, cilj je dakle ispitati sama očekivanja korisnika, uključiti intermodalne lokacije u gradu, interoperabilnost i povezanost s postojećom infrastrukturom, razraditi poslovne modele i rollout planove u budućnosti, informacijsko-komunikacijska rješenja te integracija pametnih rješenja. Vidjeli smo ovdje i primjer Rijeke kako to čini. Sam početak provedbe obilježio je izradom dve studije. Prva studija je bila očekivanja sama potencijalnih korisnika i navike i neke i stavovi samih korisnika u mobilnosti, dakle od nekog vremena putovanja, duljine putovanja do dakle iz potrebe same za infrastrukturom, potencijalom korištenja ovakvih usluga od e-taksija, e-šatla i ostalog. Anketiranje, prije samog anketiranja odrađene su i fokus radionice. Na ovom prikazu vidimo dakle, strukturu ispitanika prema dakle, iskustvu u električnom automobilu. Vidimo da uglavnom nema za sada iskustva sa električnim automobilima na ovom prikazu lijevo, dok na ovoj slici prikazu desno vidimo da je veliki potencijal zapravo odabira električnog automobila pri sljedećoj kupnji. Ne znam, je svega 6%, dok je ovo ostalo se sve može smatrati kao da postoji neka vjerovatnost za nabavu e-vozila. Osim očekivanja dakle, korisnika, izrađena je studija koja je definirala kriterije za odabir lokacija te sami odabir makrolokacija koje su se kasnije kroz izradu projektne dokumentacije definirale u mikrolokacije. Na ovom prikazu lijevo vidimo da su to uglavnom intermodalni terminali, neki shopping centri, glavne gradske ulice, javne ustanove neke i slično. Dok na ovom desnom prikazu zapravo vidimo raspored prema naseljima, odnosno gradskim četvrtima u gradu Zagrebu. U prostoru to izgleda ovako. Vidimo prikaz je koncentriran uglavnom na središte grada, dok je manji dio van središta, što će se svakako, vjerujem, u budućnosti i progušćivati, unapređivati.
Ovo je već prikaz i prenamjena parkirališta u parkirališta za vozila i ovdje su navedeni ti kriteriji naravno koji su bili uzeti pri samom odabiru lokacije. To jesu generatori prometne potražnje. Ono što je isto važno, distributivni sustav same električne energije i dalje gustoće naseljenosti na području obuhvata i sl. Sama implementacija je provedena u tri faze u gradu Zagrebu. U prvoj fazi, ajmo reći, do sada je u upotrebi 20 AC od ukupnih 47 i 4 DC od ukupnih 9 punionica koje se planiraju izvesti. Samoj izvedbi prethodila je izrada projektne dokumentacije, dakle idejnog rješenja, glavnog rješenja, same energetske suglasnosti te suglasnosti sektora za promet zaista za postavu. Imamo tu punionice koje nisu zapravo priključene još na mrežu, te one koje su u fazi izdavanja dozvola, a koje će vjerujem biti sve u funkciji do završetka projekta, odnosno do kraja godine. Od ukupnog broja punjenja, evo možemo vidjeti karakteristike neke, ukupno trajanje punjenja, to je prikaz za onih prvih lokacija punionica koje su puštene u pogon, one su ovdje dolje nabrojene, a prikazane su i neke karakteristike od potrošnje, trajanje punjenja i slično. Dalje aktivnosti koje se očekuje, izrada rollout plana, dakle budućeg razvoja e-mobilnosti, odnosno na neki način strategija i definiranje daljnjih koraka e-mobilnosti u gradu Zagrebu, a naravno sve to uz pojačano informiranje o provedenim aktivnostima te diseminaciju projektnih aktivnosti. I umjesto, ajmo reći, zaključka, neke preporuke možda, važnost senzibilizacije javnosti za provedene aktivnosti, izrade studije očekivanja samih korisnika i postave lokacija, definiranje samih kriterija i ono što je važno, a recimo radili su neki gradovi koji su puno dalje stigli s tim poput Štokholma, izradu strategije mobilnosti sa ključnim mjerama za postizanje određenih ciljeva. Naravno, ovo nisu preporuke, ali mi smo se susretali sa izazovima, to su potres pandemija koja nam je zapravo otežala samo priključenje na električnu mrežu, a što je onda posljedično dovelo i do samog produžetka projekta. Evo da ne dužim, ukratko je to. Ja se svima zahvaljujem na pažnji u ime projektnog tima za provođenje urbane projekta. Hvala. S ovime dolazimo do kraja prvog dijela. Čekamo Lidiju, evo sad je nema. Možda ukratko par riječi da nam se obrati. Ja bi se u ime koordinatora grada Zagreba, Gradskog ureda za gospodarstvo, ekološku održivost i strategijsko planiranje htio zahvaliti svim sudionicima uživo i online, svim prezenterima i pozvao vas svakako da nas pratite dalje i naše aktivnosti i ostalo. Evo Lidija, možeš kratko. Hvala Matija. Evo došli smo do kraja, mislim, bar ovog prezentacijskog dijela ova dva dana i meni osobno je bilo zaista interesantno i puno novih i primjera smo čuli i ideja i mislim da ima već naznaka nekih novih suradnji, što je zapravo jedan od ciljeva ovakvih naših skupova i druženja. Žao mi što sad nemamo još vremena za raspravu, međutim imamo dogovoren autobus za posjetu sa stručnim vodstvom
žičari novoj. Mislim da će nam to isto biti interesantno. Naše adrese znate, ako imate neko pitanje ili tražite nekog partnera ili suradnika ili neko iskustvo, uvijek nam se možete obratiti. I tijekom ovih ova dva dana ste čuli da su upravo takve nekakve veze urodile nekim dobrim projektima, što je smisao naše mreže. Evo, hvala vam svima. Uskoro opet planiramo nova događanja, što online, što uživo, pa ćemo imati priliku i dalje razmjenjivati iskustva i onda možda čuti, recimo, na primjer, od grada Šibenika, zbog čega su najbolji. To je bilo neko moje pitanje, ali to ćemo ovako interno uz ručak proći što je sve potrebno. I evo, drago mi da smo čuli od Ališa što je u međuvremenu napravio grad Maribor, jer smo bili prije 3-4 godine tamo i zaista vidimo određeni napredak. Neću sad sve primjere isticati, s obzirom da nam se i ručak hvali. Ručak se hladi, a mi se hvalimo. Dobro. I ono što bismo htjeli napraviti, jednu zajedničku fotografiju, pa možda evo tu na ovom dijelu ili zapravo na ovim stepenicama, ako vam nije problem da sad kad završimo stanemo na putu prema ručku ili... Aha, pa možemo onda i ovdje, evo. Tu vas može, evo, super, hvala. I samo Marina, autobus, kad i gdje? Aha, u 13 sati ispred ulaza i mislim da će nam to biti isto jedno lijepo iskustvo i mogućnost za neformalno druženje. Pozdrav svima koji su nam se pridružili na daljinu, ugodan vikend i doviđenja do sljedećeg puta. Pozdrav! A za nas koji smo ovdje, ručak već čeka. Provjerila sam, ima puno lijepih stvari.